Zdravo dobri ljudi. Danas smo se uputili u jedno malo selo u srcu Slavonije, na strateški vrlo bitnom, a geografski pritom vrlo zanimljivom području. Na prvu, čovjek bi pomislio da se radi o nekom nasumičnom mjestu, tamo u zabačenom i raseljenom ruralnom području. No što kada bih vam rekao da točno ovo mjesto koje posjećujemo drži i skriva mnoge drevne tajne? Pokazat ću vam i kakve sam veze pronašao istražujući ovaj lokalitet s velikom Keopsovom piramidom u Gizi, odnosno piramidama drevnih Azteka u Meksiku. Kakve tajne skrivaju stari hramovi? Postoje li matematički ključevi koji nam mogu otvoriti vrata posve drugačije realnosti? Jeste li spremni za senzacionalno otkriće koje će vam na kraju ostaviti više pitanja nego odgovora? Ostanite sa mnom i zaplovite u tajanstvene vode matematičke i geometrijske oku nevidljive pozadine naše realnosti. I na kraju videa ćete vidjeti zašto crkva koju promatramo preko svoje matematičke savršenosti krije mnoge drevne tajne. Da bismo shvatili zamršenu priču, prvo ću vas upoznati s crkvom Svetog Martina koju promatramo. Potom ću vam sistematski iznijeti podatke glede geografske i prostorne smještenosti, koordinata i ostalih popratnih informacija koje će vam pomoći da bolje shvatite cijelu priču. Zatim ćemo se fokusirati baš na tu malenu crkvu, proučit ćemo njenu građu i dimenzije. Već ovdje ćete uvidjeti kako ovdje nešto jako zanimljivo se nalazi, a potom ćemo proširiti priču oko te crkve. Postavit ćemo se u cipele drevnog čovjeka, udubiti se u filozofske pravce. Upotrijebit ćemo pritom mnoge znanstvene i vanznanstvene koncepte, no u svakom ćemo slučaju promatrati ovu crkvu matematički. Upotrebljavat ćemo principe geometrije, gematrije, numerologije, takozvane feng shui principe, svetu geometriju, energetske linije. Promatrat ćemo strukture na drugim kontinentima. No ne brinite, ako vam sve ovo već sada zvuči previše, ja sam tjednima pa i mjesecima u detalje proučavao prije spomenuto i mukotrpno sve sistematizirao kako biste vidjeli sve na jednom mjestu. Nadam se na donekle razumljiv način. Ako ste ljubitelji povijesti, mistike, vjerujete u duhovne stvari, zanimljive su vam matematičke igrice brojki, uživat ćete zasigurno. Ako se uopće do sada niste susreli ni sa jednim od matematičkih koncepata, svejedno vam mogu garantirati da nakon ovog videa nećete ostati ravnodušni. Zato ugrabite nešto fino, zavalite se i uživajte u videu. Pa gdje se nalazimo? Radi se o selu Lovčić koje se prostire sjeverno od rijeke Save, južno od Požeške kotline, a spaja prolaz između Požeške gore na zapadu i Dilj gore na istoku. Da se radi o bitnom središtu u prošlosti svjedoče i toponimi koji su se ovdje zadržali, na primjer Gradina, Humka, Kućište i drugi. Danas se oko 1 kilometar od samog naselja sela Lovčić nalazi crkva Svetog Martina, uz brijeg gdje se na samom vrhu nalazi crkvica i groblje, a sa kojeg se prostire dobar pogled na sve 4 strane svijeta. Povijesni podaci navode kako se u srednjem vijeku oko crkve Svetog Martina nalazilo i selo zvano Glavica, od kojeg se danas samo sačuvao naziv za obližnji vrh. Naselje Glavica se prvi put spominje tek u prvoj polovici 14. stoljeća u popisu Papinske desetine, točnije iz 1332. do 1335. godine. Dakako, ovo relativno kasno spominjanje crkve ili obližnjih naselja ne znači nužno i gradnju u to vrijeme. Dapače, toponim kao što je Fratrovac ili Fratrovo brdo nedaleko od današnje crkve, naziv je za obližnji brežuljak koji govori o posjedu pripojenom Fratru ili Fratrima. Zna se za obližnjo mjesto u blizini Pleternice, nedaleko od ovog sela koje promatramo, gdje su posjede imali upravo Ivanovci iz zapisa koji datiraju iz 1325. godine, a prije njih i Templari prema izvorima 1286. godine, dakle već 13. stoljeće.
Nadalje se mogu uočiti i ostaci opkopa na istočnoj strani crkve, što također može ukazati i na nekadašnje ostatke utvrde na ovom mjestu. Prema tome, područje oko crkve Svetog Martina i šire spominje se u crkvenom i necrkvenom kontekstu već u 13. stoljeću. Isto tako valja uz sve rečeno uzeti u obzir novi poredak koji je stigao tek 100-tinjak godina ranije u području između Save i Drave, nakon smrti posljednjeg hrvatskog kralja Petra Snašića. Zatiranjem starih sustava vrijednosti, a posebice ako uzmemo u obzir dolazak Templara na uže područje, možemo s pravom sumnjati u uništenje prijašnjih zapisa i dokaza s ovog prostora, ako su naravno isti u materijalnom obliku uopće postojali. U svakom slučaju, ono na što ću se ovdje fokusirati je trag koji se ne može tek tako lako obrisati, a tajna leži upravo u spomenutoj crkvi Svetog Martina. Posebnost ove crkve leži u njenoj građi, koja je ostala izvorna tijekom 1000 godina, a možda i više. Oblik, odnosno tlocrtne dimenzije, odgovaraju današnjim dimenzijama, koje su istovjetne onoj od prije 1 milenija, najmanje govoreći. Proučavajući ovo područje i čitajući postojeće konzervatorsko-restauracijske radove, uočio sam vrlo intrigantne stvari koje ću s vama podijeliti u nastavku. Pri tome ću se referirati na postojeće podatke istraživača. Za početak proučit ćemo jedno istraživanje. Nalazi arheoloških istraživanja ukazuju da se barem u 13. stoljeću ovdje nalazilo groblje s crkvom. Iskopavanjem su otkriveni temelji i dijelovi zida starije građevine za koje autori navode da je moglo odgovarati gradnji oko 1100. godine. Ovo zapravo nalaže kako se današnja građevina, uz mnoge naknadne fizičke preinake tijekom 1000 godina, zapravo zidala na ostacima po uzoru na prethodne crkve. Ovo naravno nije ništa novo, crkve se vrlo često grade upravo na temeljima starijih crkvi. Dapače je vrlo česta pojava da su se kršćanske crkve zidale upravo na mjestu nekadašnjih hramova starovjeraca ili pogana, kako ih crkva danas naziva. Pri tome su se uništavali stari sustavi, a dobiveni materijali su korišteni za gradnju novih sustava. Stećci su jako dobar primjer toga. Dalmacija je naime prepuna crkvi koje u svojim temeljima imaju drevne stečke, a koji se i danas mogu vidjeti u podnožju crkvi. Međutim, ova je crkva tim više zanimljiva jer predstavlja možebitni kontinuitet vjerske građevine koja je opstala danas još iz potencijalno doba starih sustava koje su gajili naši preci na ovim prostorima, barem ako pričamo o specifikacijama kao što su na primjer dimenzije crkve u ovom slučaju. U temeljima se može primijetiti gradnja lomljenim kamenjem, dimenzija 20 do 30 cm bez mnogo ispuna manjim komadima. Mjestimice se nalaze i romaničke te rimske opeke u samoj konstrukciji. Ono što je za nas bitno, crkva Svetog Martina danas tlocrtu odgovara toj staroj crkvi i volio bih da to zapamtite za sami početak. Riječ je o jednobrodnoj crkvi s polukružnim svetištem. Zanimljiva je činjenica kako se takav oblik gradnje nalazi i drugdje na području Slavonije, a oblikom i načinom gradnje, kako vidimo u temeljima, kamenom konstrukcijom i puno šire u Dalmaciji ili otocima. Nerijetko se pronalaze temelji koji odgovaraju dimenzijama kao ovdje. Na primjer, crkva Svete Katarine u Podgorju, nedaleko od Vetova, kojeg sam već spominjao u svojem prošlom videu, pa ako ga niste još pogledali, tople preporuke da i njega pogledate ako vas zanimaju ovakve i slične teme. Zatim crkva Blažene djevice Marije u Bapskoj iz 12. i 13. stoljeća prije gotičkih preinaka, ili pak crkva Svetog Ilije u Meraji, Vinkovcima, koja je također imala gotovo identične dimenzije, smatra se iz oko 1100. godine. Istraživanja također navode crkvu u Borincima ili u Rudini. Dakako su se u ovim slučajevima dimenzije crkve mijenjale uz višegodišnje nadogradnje i obnove. No zanimljivo je kako je više manjih crkvi prijašnjim dimenzijama odgovaralo po uzoru na crkvu Svetog Martina,
koja u tom pogledu nepromijenjena dan danas stoji. Crkva Svetog Martina prošla je kroz nekoliko faza obnove prilikom čega je izgledom mogla promijeniti svoje stanje u odnosu na prvotni oblik. Tijekom razdoblja 18. stoljeća iz 1758. do 1761. godine izvršena je značajna barokna obnova. Dodano je novo krovište i pokrov, zidovi su obnovljeni i obijeljeni. Romanički su prozori zamijenjeni većim, vjerojatno radi boljeg osvjetljenja. Autori istraživanja navode kako su vjerojatno vapnenim premazima premazane srednjovjekovne freske, a tko zna možda i nešto starije po tom pitanju. U toj je obnovi postavljen novi pod kao i novi tabulat. Iduća velika obnova izvršena je 30. i 40. godina 20. stoljeća. Nastavno na razorni potres iz 1964. godine crkva je bila u jako lošem stanju, zbog čega je posljedično izvršena opsežnija obnova 68. i 69. godine prošlog stoljeća, doduše bez prethodnih konzervatorskih radova. I konačno u nedavnoj prošlosti do razdoblja 2010. godine kada su završile i posljednje obnove. Unutrašnji zidovi možda kriju bitnu odrednicu povijesti ove crkve. Na njima se u fragmentima mogu uočiti glagoljička slova, uz kasniju bosančicu i gotičke natpise. Kamen i opeke svakako pamte. Nameće se pitanje od kada ta glagoljica tamo stoji i što se sve moglo izgubiti tijekom svih ovih obnova i krećenjem zidova. Autori pozicioniraju gradnju ove crkve u 13. stoljeće, a onu stariju oko 1100. godine. Ako ste pratili druge video materijale na ovom kanalu, možda ste uočili znači 1100. godine koje stalno spominjem, odnosno okvirno vrijeme kada je nedvosmisleno i službeno došlo do rušenja starog sustava i dolaska stranih sila na prostor između Save i Drave. U svakom slučaju radi se o kontinuitetu jedne crkve koja po svemu sudeći svoje korijene vuče vrlo daleko u prošlost i prije zidanih opeka. Pogledajmo konačno o čemu se tu radi. Pogledat ćemo konačno i dimenzije te crkve, koja je prema dostupnoj literaturi nastavak dimenzija prijašnjih građevina koje su ovdje bivale, a na čijim se temeljima izgradila crkva koju vidimo danas. Ovdje sam slobodno skicirao tlocrt crkve. Vanjske tlocrtne dimenzije možemo zamisliti kao pravokutnik koji svojim stranicama opisuje zidove crkve. To je pravokutnik koji svojim stranicama dodiruje stranice broda, odnosno pravokutnog dijela crkve, a opisuje također i vanjski brid presjeka polukružnog svetišta, odnosno apside crkve. Približne dimenzije takvog opisanog pravokutnika su 1065 cm puta 690 cm, odnosno kako autori navode 10,65 metara puta 6,90 metara. Ovakve su brojke same po sebi dosta zanimljive, no možemo napraviti dodatne pretpostavke. Širina, odnosno debljina zidova crkve iznosi oko 76 cm. Ako bismo se postavili u specifičnu referentnu točku unutar crkve i promatrali središnji dio zidova kao granicu između unutrašnjosti i vanjske strane crkve, tada bismo napravili korekciju, te povukli pravokutnik koji siječe zid po pola, odnosno prolazi njenim centrom. Tada bismo dobili dimenzije takvog novog pravokutnika koji i dalje opisuje vanjske tlocrtne dimenzije crkve, a pritom prolazi zamišljenom granicom koja dijeli unutrašnji i vanjski svijet. Te dimenzije sada iznose približno 9,89 metara puta 6,14 metara. U stvari smo prvotno postavljenom pravokutniku oduzeli dvije veličine polovice zida, zapadna i istočna polovica za širinu i sjeverna te južna stranica za duljinu, što odgovara jednoj debljini zida u konačnici za svaku dimenziju, odnosno matematički gledano, ako od 1065 cm oduzmemo debljinu zida od 76 cm, ostaje nam tih 989 i na jednak način dobivamo širinu, odnosno 614 cm. Sada, ako stavimo u omjer ove dvije dimenzije kao dužina naprama širina,
dobijemo 989 podijeljeno sa 614 približno 1,611. Radi se zapravo o jednom temeljnom konceptu svete geometrije koje ćemo tijekom cijele ove prezentacije iznositi, odnosno o vrijednosti φ. Φ je geometrijska konstanta i iracionalan broj koji predstavlja i takozvani zlatni rez, te iznosi približno 1,618. Zlatni rez je vrlo mističan broj koji je od velikog značaja u svetoj geometriji. Drevne kulture i najveći umovi su promatrali svemir, božansko stvaranje i prirodu kroz prizmu svete geometrije. Φ se je uzimao kao savršena proporcija, otkud i naziv zlatni rez, a u matematici stvara savršeni balans zbrajanja i množenja. Ono što ovdje još više fascinira je činjenica kako se ne radi o tek slučajnom paru brojeva koji svojim dijeljenjem daju vrijednost zlatnog reza. Uzmimo za primjer nasumične brojeve 8119 i 5017. Oni će svojim dijeljenjem dati jako dobru aproksimaciju zlatnog reza, odnosno približno 1,62. Međutim, u našem slučaju je riječ o približnim mjerama koje odgovaraju Fibonaccijevim brojevima. Naziv ovog niza brojeva dobio je po Leonardo od Pize, jednom od najvećih matematičara srednjeg vijeka. Poznat je i kao Leonardo Bonacci ili Fibonacci, a ujedno je zaslužan za uvođenje arapskog brojevnog sustava u Europi. Riječ je o fenomenu brojeva koji tvore niz. U takvom nizu brojeva svaki element je zbroj prethodna dva elementa. Dodatna osobitost Fibonaccijeve sekvence je dijeljenje dva uzastopna broja iz Fibonaccijeva niza koji će dati upravo približnu vrijednost zlatnog reza. Fibonaccijev niz raste tako da mu je najstabilniji omjer rasta upravo φ. Ili drugim riječima, kad niz dugo raste po pravilu zbroj zadnja dva, prirodno završava tako da se odnos susjednih članova stabilizira na zlatni rez. Prema tome, ako bismo išli par po par i dijelili ih redom, ne bismo li dobili aproksimaciju zlatnog reza, tada bi rezultat dijeljenja svakog budućeg para Fibonaccijeva niza dao sve precizniju mjeru koja se približava stvarnoj, beskonačnoj vrijednosti φ. Ako bi par Fibonaccijevog niza sezao u beskonačnost, onda bi vrijednost dijeljenja zadnjeg imaginarnog para niza u beskonačnosti dala točnu vrijednost φ. Možemo to vidjeti na primjeru. Dijeljenjem petog i četvrtog člana Fibonaccijeva niza, odnosno 5 podijeljeno sa 3, daje nam vrijednost od 1,667. Dijeljenjem 10. sa 9. članom dobijemo otprilike 55 podijeljeno sa 34, 1,617, što je već vrlo blizu stvarne vrijednosti. Ako 30. član podijelimo sa 29. dobijemo 1,618 i tako dalje. Ali ta vrijednost nikada nije točno jednaka iracionalnoj vrijednosti φ. Fibonaccijev niz zapravo prati prirodan uzorak rasta i pojavljuje se često u svetoj geometriji pa i prirodi po tom pitanju. Spiralan rast po ovom principu vidi se u rasporedu sjemenki unutar suncokreta, brakteja češera, račvanju grana drveća, rasporedu latica cvijeća ili broja latica, koje uvijek brojnosti odgovaraju prema Fibonaccijevu nizu i primjera ima more. Možemo ga također naći na ljudskome tijelu, unutar šake i ruke, abdomenu i tako dalje. Ono objašnjava prirodan tijek stvaranja u kojem se iskazuje efikasnost rasta, maksimalnog zauzimanja prostora uz održavanje strukturalne stabilnosti. Želio bih vam skrenuti pozornost na relativne greške ili bolje reći odstupanja koje navodim tijekom cijele prezentacije. Nerealno je za očekivati da će vrijednosti dimenzija, udaljenosti ili drugih mjerenih relacija od strane ljudske ruke moći ikada u potpunosti odgovarati točno matematički ili približno ako promatramo iracionalne veličine. Zato, pored svake usporedbe iznosim takva odstupanja koja će tijekom cijele prezentacije biti minimalna, a na vama je da procijenite jesu li dokazi dovoljno jaki da se cjelokupna priča zaokruži konačnim zaključcima.
Razlika je relativno mala ako promotrimo red veličine jedne manje građevine. U takvim tlocrtnim dimenzijama greška ili odstupanje od nekoliko centimetara čini se razmjerno malo ako u obzir uzmemo inicijalne dimenzije građevine koje su reda veličine 5 do 10 metara. S tim u vidu može se uočiti odstupanje vanjskih tlocrtnih dimenzija pravokutnika koji prolazi kroz središnjicu zidova i to kako slijedi: 2 cm duljine pravokutnika u odnosu na 16. član Fibonaccijeva niza, odnosno 4 cm širine pravokutnika u odnosu na 15. član Fibonaccijevog niza. Nadalje, autori navode dimenzije širine polukružnog svetišta, odnosno apside, i pozicioniraju ga na red veličine 3,70 metara, odnosno 370 cm. Još jednom vidimo vrlo blisku vrijednost Fibonaccijevu broju, i to 14. po redu. U ovom slučaju odstupanje od F14 iznosi 7 cm. Valjalo bi uočiti kako se unutar dimenzija crkve nalaze 3 različite duljine koje mogu opisati prostorni raspored crkvene građevine, a koje pripadaju pri tome Fibonaccijevim brojevima i što više tvore upravo niz 3 uzastopna broja unutar Fibonaccijeve sekvence, i to kao što smo vidjeli od 14. do 16. člana. Volio bih da počnete uočavati i određene, nazovimo, matematičke ključeve, koji će se polako pojavljivati, a koji će tijekom cijele analize biti dokaz ili potvrda sklada unutar matematičkog i geometrijskog okvira, odnosno dokaz kako iznesene relacije nisu tek puka slučajnost. Prema tome, pokušajte imati otvoren i nastojte apstraktno razmišljati kako bi vam do kraja videa bilo sve jasno. Određeni matematički simboli, njihove vrijednosti ili međusobni odnosi u prvom njihovom spomenu možda neće paliti lampicu u vašem umu, posebno ako se do sada niste susretali s ovakvim konceptima. Međutim, uz otvoren i kasnija povezivanja u nastavku izlaganja sve bi trebalo sjesti na mjesto. Iz tog bih razloga volio idući dio prezentacije izdvojiti kako bih vam pobliže približio i bolje vas upoznao s matematičkim ključevima koji će nam kasnije otvarati vrata apstraktnog matematičkog svijeta. Na ovom primjeru možete vidjeti upravo naše članove Fibonaccijevog niza i naše matematičke ključeve, i pomoću njih možemo primijetiti jednu matematičku uzajamnu povezanost. Na primjer, ako uzmemo 14. član Fibonaccijeva niza i podijelimo ga sa pi, dobijemo jednostavno 120. To možda na prvu ne znači mnogo i naravno u nedostatku drugih relacija, koncepata, dimenzija, odnosa, samo po sebi ne mora ništa značiti, ali nam kasnije može pomoći pri shvaćanju nekakvih viših povezanosti u našoj priči. Posebice ako to spojimo sa drugim matematičkim relacijama. Na primjer, ovdje imamo i idući član Fibonaccijeva niza, 610, što nam je 15. član Fibonaccijevog niza, odnosno sekvence, i ako njega podijelimo sa pi, potom i sa fi, opet dobijemo točno 120. Tako da možemo na ovom primjeru već primijetiti kako dijeljenje sa pi, odnosno sa fi, nekakvim iracionalnim veličinama, dobivamo nekakvu matematičku usklađenost. Također, ako ćemo podijeliti idući član, 16. član Fibonaccijeva niza sa pi, zapravo dobijemo red veličine pi. To ćemo konstantno viđati kroz ovu prezentaciju, pa sam vam htio samo skrenuti pažnju na te matematičke ključeve. Nešto što ćemo vrlo učestalo spominjati osim nekakvih simboličnih brojeva, nekakvih numeroloških značenja, su upravo te iracionalne vrijednosti, ti beskonačni brojevi koji se ne mogu tako lako percipirati, a koji su nam izuzetno bitni za percepciju stvarnosti, u konačnici i shvaćanje nekakvih apstraktnih pojmova. Tu prvenstveno pričamo o pi, odnosno 3,14, koji nam je Eulerov broj, takozvani blizu 2,7, i također fi, kojeg smo već spominjali, zlatni rez od 1,618 ili približno 1,62. Tu će se dakako pojavljivati i neki drugi matematički brojevi, koncepti, omjeri, pa čisto vam želim skrenuti pažnju kako biste mogli lakše pratiti
ostatak prezentacije. Ovdje ćemo se malo zaustaviti na nekakvim, ako hoćete, filozofskim pravcima i drevnim nekakvim ezoteričnim vjerovanjima starih naroda na ovim, a po svemu sudeći i puno širim prostorima. Pa sada ćemo se malo upustiti u numerološko značenje nekakvih bitnih brojevnih vrijednosti, odnosno koncepata, kako bismo mogli postaviti teren za kasniju interpretaciju matematičkih brojeva i njihovih odnosa. Koncept prirodne harmonije, duhovnog i svjetovnog, materijalnog i apstraktnog, sunca i mjeseca vrlo će se često spominjati u nastavku. Dapače, ćemo buduće elemente koristiti za kasnije povezivanje i rekonstrukcije piramida sunca i mjeseca. No idemo pomalo. Zaustavimo se sada još malo na dimenzijama pravokutnika. Prvotno razmatrane dimenzije pravokutnika koji opisuje te dodiruje vanjske plohe crkve, onih 1065 puta 690 cm, neobično su blizu još jednom konceptu drevnog ili ezoteričnog shvaćanja. Tim više valja razmatrati ovakve dimenzije ako uzmemo u obzir i znatno veću učestalost ovakvih ili sličnih dimenzija u širem području drugih crkvi. Ovakav red veličine vrlo je blizu vrijednostima od 1080 i 666. Ove ćemo brojeve pronalaziti u nastavku u našoj analizi i povezati mnoge strukture, udaljenosti, odnose. Pa nam je možda bitno da shvatimo što zapravo ti brojevi mogu prezentirati ako ih promatramo na apstraktan, ako hoćete i uzvišen način. Drevne civilizacije, njeni nasljednici i štovatelji istovjetnog sustava vrijednosti držali su koncept ovih brojeva svetim ili su ga barem štovali znajući njegovu pravu prirodu. U materialističkom i maligno pseudopatrijarhalnom sustavu vrijednosti gdje se izgubila crta kritičkog i apstraktnog duhovnog razmišljanja, ove brojke ne znače gotovo ništa ili još gore doslovnim i šturim shvaćanjem pogrešnih koncepata. Ovakvim se brojevima pridodaje negativna konotacija i tu prvenstveno mislim na brojku 666, gdje će mnogi religiozni ljudi ustuknuti i ugasiti video ne želeći se s tim brojem poistovjetiti. Nikakva brojka, pa ni koncept po tom pitanju u prirodi sam po sebi ne može biti zao. Tek se nerazumijevanjem suštine priče i prirode stvari administrativno pridodaje oznaka u nekoj pojavi ili materiji, mijenjajući joj pritom karakter. Jer svaka stvar u materialističkom sustavu vrijednosti i razmišljanja mora biti crna ili bijela, nikako siva. Ta siva muti svaki razum koji je okovan za materialistički svijet. Ta siva boja je nepoznanica onima koji naginju bijeloj strani, a isto tako i onima koji se opredijele za crno. Tek savršenom harmonijom obaju koncepata omogućava se shvaćanje nekog višeg pojma. Kako su yin i yang u harmoniji, zlo ne postoji bez dobroga, pa tako i broj 666 ne može sam po sebi značiti nešto apsolutno negativno, jer matematika nije zla sama po sebi, ona ne može lagati. Naši su preci bili svjesni toga i ovom broju nisu pristupali na način kako naše današnje društvo to shvaća, niti su ga etiketirali kako današnje religije to nalažu. Dapače, koncept ovog broja od neizmjerne je važnosti u nastojanju da se shvati priroda stvari i zašto mnogo toga danas u svijetu ne funkcionira. Da bismo razumjeli značaj ovih brojeva, važno je poznavati i učiti čitati simboliku stvari, moći apstraktno razmišljati i prije svega uključiti logiku, promatrati svijet oko sebe. Kako ovdje neću previše vremena trošiti na cijelu filozofiju, samo ću kratko istaknuti značaj ovih brojeva. 1080 kao broj povezuje se s mjesecom, mjesečevim ciklusom te ženskom prirodom i naravi. Mnoge kulture drže ovaj broj važnim u vidu lunarnog broja ili broja svete ženstvenosti. Povezuje ga se hermetički i alkemijski usko s vodom, izvorom ili duhom. To je, nazovimo, ženska strana svakog čovjeka koja u normalnim uvjetima postoji u većoj ili manjoj mjeri, ovisno od spola ili same osobe.
Sa ženskom se naravi povezuje duhovnost, intuicija i mudrost. Pasivnog je karaktera, koncepta je bivanja i primanja. U istočnjačkim ga konceptima nazivaju i yin. Numerički se pomoću 1080 može opisati prirodni mjesečev ciklus koji traje približno 29,5 dana, današnjim zapadnjačkim shvaćanjem. Ovaj broj zbog svoje djeljivosti omogućava matematički objasniti i prikazati ciklus mjesečevih mijena. U lunarnom kalendaru i mjerenju mjesečevog ciklusa broj 1080 od presudne je važnosti za mjerenje lunarnog pomaka, bez da se koriste izračuni s beskonačno mnogo znamenki. Nešto se na tom tragu održalo danas u hebrejskom računanju vremena, gdje oni koriste takozvani halakim kao dio sata, te jedan sat pritom dijele na 1080 heleka ili ti dijelova. Zanimljivo je pritom kako je i moderna znanstvena zajednica odredila radijus mjeseca na upravo 1080 milja. S druge strane, broj 666, odnosno 666, opisuje sunčev ciklus, petlju, vrijeme ili ritam. Povezuje se s muškom energijom, logikom, ustrajnošću, aktivnošću i požrtvovnošću. Aktivnog je karaktera s konceptom akcije i davanja. Sunčev kvadrat je jedan od prikaza koji ukazuje na matricu, frekvenciju, ciklus ili petlju. Ovaj broj dobiva se sumom prvih 36 prirodnih brojeva. U tablici 6x6 upisavši na jedinstven način prvih 36 brojeva dobiva se pojava gdje suma svih redaka i stupaca, uključujući i dijagonale kvadrata, daju zbroj 111, a kada se zbroje po redovima i stupcima daju iznos od 666. Trenutno vrijeme koje mjerimo prema solarnom ciklusu matematički se isto tako opisuje tim brojevima. 1 minuta ima 60 sekundi, 1 sat 60 minuta, a 1 dan 24 sata, što nam je numerološki s brojem znamenki jednako 6. Ako oduzmemo nasuprotne vrijednosti na prikazu sata, na primjer 12 manje 6, 11 minus 5, 7 minus 1, uvijek je vrijednost 6 prisutna. Ovo je tek kratki pregled s čijim ciljem želim prikazati duboku korjenitost ovih brojeva, te da ovi brojevi tijekom povijesti, ali i danas, mogu imati puno dublje značenje od onoga što se na površini govori. John Mitchell je u svojoj knjizi Dimenzije raja, sveta geometrija, drevna znanost i nebeski poredak na zemlji kazao, citiram: Voda ispod hrama bila je i stvarna i metaforička, postojala je kao izvori i potoci, kao duhovna energija i kao simbol receptivnog ili lunarnog aspekta prirode. Značenje tog principa je preširoko i neuhvatljivo da bi mu se dalo bilo koje ime, pa je u terminologiji drevne znanosti dobio broj 1080. Njegova polarna suprotnost, pozitivna solarna sila u svemiru, također se nazivala brojem 666. Ne samo da se koristilo za generiranje energije fuzijom atmosferskih i zemaljskih struja, već je služio i za skladno kombiniranje svih korespondencija tih sila na svakoj razini stvaranja. Ova dva broja koji imaju približan odnos zlatnog reza od 1:1,62 bili su u korijenu alkemijske formule koja je izražavala vrhovnu svrhu hrama sa velikim H. Kraj citata. Zanimljivo je ako se ove dvije vrijednosti zbroje dobije se 1746. U kontekstu promatranja muškog i ženskog principa, sjedinjenjem ovih dviju vrijednosti broj 1746 možemo također promatrati kao prirodnu harmoniju, a u vjerskom smislu i kao hram Božji, baš kao iz prošlog citata. Sjetimo se pritom simbola drevnih ilira, mjeseca i sunca ili zvijezde. Je li moguće da ti simboli ukazuju na harmoniju prirode? Jesu li nam preci, ostavljajući takve simbole i na stečcima i na drugim mjestima, htjeli nešto dublje reći? Gnostičke i istočnjačke struje navode drugačije shvaćanje evanđelja, navodeći pritom metafore u biblijskim tekstovima. Jedna od tih metafora je hram o kojem Isus govori u Novom Zavjetu. Često mu se pripisuje duhovna dimenzija u skladu s harmonijom shvaćanja ovih brojeva u prenesenom značenju.
U evanđeljima se koristi metafora sjemena gorušice, a spominje se u više navrata da se opiše kraljevstvo nebesko. Evanđelje po Mateju 13. poglavlje od 31. do 32. stiha navodi: drugu im prispodobu iznese. Kraljevstvo je nebesko kao zrno gorušičino koje čovjek uze i posija na svojoj njivi, koje je doduše najmanje od svih sjemenki, ali kad izraste, veće je od bilja i postaje drvo, tako da ptice nebeske dolaze i gnijezde se na njegovim granama. Pri tome se koristi grčki izraz za sjeme ili zrno gorušice, kokos sinapeos, jer naravno Novi Zavjet je pisan grčkim jezikom. Gematrijski gledano, ako se dodijeli brojčana vrijednost svakom slovu grčkog alfabeta, možemo zbrojiti iznose svih slova izvornog grčkog izraza za metaforu sjemena gorušice i tada dobivamo upravo 1746. Ovime se otvaraju nova vrata, pa se možemo nastaviti igrati numerološkim terminima. Ova očito važna brojka, 1746, zbrajanjem svojih znamenki daje vrijednost 18. Potonji broj sam po sebi se može analizirati na više načina. On sadrži i muški 666 princip uz ženski 1080 segment. Da to dokažemo osim pomoću prijašnjeg zbrajanja, 18 se može prikazati kao 3 šestice, 6 plus 6 plus 6. Ujedno se 18 u potpunosti poklapa sa znamenkama broja 1080, gdje kada uklonimo nule ostaje samo 18. 18 se također može podijeliti na dvije devetke, a o tom značenju ćemo nešto kasnije malo više reći, i to jedna muškoj i druga ženskoj filozofiji. 9 se označava kao broj ciklusa ili potpunosti, konačnosti, pošto njime završava niz jednoznamenkastih prirodnih brojeva. Potpuna devetka ili muška strana filozofije objašnjava se brojem 9 i često povezuje s planetom Marsom, kojeg krasi vodstvo, hrabrost, zaštita, poljoprivreda, energija i vatra. Druga potpuna devetka dodjeljuje se ženskoj strani, uz čije se okretanje ponovno dobiva broj 6 i otud ta uzajamna povezanost. Broj 6 je pak vezan uz planet Veneru s većim naglaskom na prirodu, vodu, ljepotu, plodnost, nešto što smo cijelo vrijeme do sada to spominjali. Ovako se može i puno dublje ulaziti u druge sfere postojanja, međutim bi tada i video otišao predaleko. Već spomenuti broj 1080 je tek brojevna kombinacija koja se numerološkim zbrajanjem, kao što smo vidjeli, pretvara u jednoznamenkasti prirodni broj 9. Upravo u tablici 9x9 mogu se na jedinstven način posložiti prvih 81 prirodnih brojeva, što je suma 9x9, a naziva se i mjesečev kvadrat. Jedinstvenom kombinacijom brojeva suma svakog retka, stupca i dijagonali daje rezultat 369, čija ukupna suma iznosi 3321. Uočite pritom kako zbroj znamenki broja 3321 daje upravo 9. Prema tome, od jednoznamenkastih brojeva, brojevi 9, ali i 7, se često uzimaju kao pripadajuće vrijednosti mjesečeve prirode. Njihovom kombinacijom, kao što je prikazano ili ću tek pokazati u nastavku, nastaju i složeniji brojevi kao što je upravo 1080 s višim značenjem koje i dalje vuče vezu s mjesecom. Kada bismo linijski pratili dvodimenzionalno smjer kretanja brojeva od 1 do 81, dobili bismo strukturu koja u stvari predstavlja biljeg mjeseca, često korišten u ezoteričnim krugovima. Pa sada znate i otkud simbol mjeseca vuče svoje korijene upravo iz mjesečevog kvadrata. Broj 369 ili znamenke 3, 6 i 9 imaju neobično veliku dubinu koju je i Tesla nastojao približiti običnom čovjeku. Za potonje je kazao, i citiram: "Kada biste samo poznavali veličanstvenost brojeva 3, 6 i 9, tada biste imali i ključ svemira." Pa što nam je to Tesla htio poručiti sa svojim navodom? Pokušajmo to odgonetnuti i matematički. Ovom ćemo prilikom tek načeti spomenuti koncept
i pokušati ga matematički objasniti. Ako bismo postavili niz brojeva na način da krenemo od 1 i odvostručavamo svaki prijašnji član niza, tada bismo dobivali brojeve u nizu koji prate ovakav niz u beskonačnost. 1, 2, 4, 8, 7, 5 i opet 1, 2, 4, 8, 7, 5, 1, 2, 4 i tako dalje. Mislim da ste shvatili poantu. Primijetite kako brojevi 3, 6 i 9 izostaju od ovakvog pravila. Ako sada krenemo baš od trojke, duplanjem svakog prethodnog člana dobivamo niz od 3, 6, 3, 6, 3, 6 i tako dalje. Ovdje opet nema devetke. Naravno, ako bismo krenuli od devetke, duplanjem svakog prijašnjeg člana dobivamo numerološke vrijednosti koje su samo istovjetne upravo broju 9. Zanimljivo je kako svaki broj pomnožen s 9 daje zbroj čija suma znamenki daje rezultat djeljiv sa 9. I od tud ta posebnost brojke 9. Naprimjer, broj 67.912 ako uzmemo nasumično i pomnožimo ga sa 9, dobijemo zbroj 611.208. Zbroj znamenki tog broja iznosi 18, što je opet djeljivo s 9. Ovo dakako nije duboka matematička analiza kojom se stvaraju teorije, međutim, nam ovi jednostavni primjeri ukazuju na možebitnu posebnost brojeva 3, 6 i 9, na što nas je Tesla upozoravao. Pri tome se da primijetiti kako postoji jasna relacija između broja 3 i 6, te svojevrsna dodatna posebnost mjesečevog broja 9. Ako bismo malo filozofirali, onda možemo 3 i 6 zamišljati kao relaciju dva uzvišena koncepata, kao što su yin i yang, dok bi broj 9 bio još iznad toga, kao nekakav prirodni božanski entitet koji nadgleda sve ostalo. Nasuprot ovom apstraktnom konceptu imamo upravo 6 preostalih brojeva kao predstavnike materijalnog svijeta. Sada smo možda i spremni primijetiti kako broj od 369 neodoljivo podsjeća na našu apsidu, čije ću odstupanje od 1 cm zanemariti u potpunosti. Ako vam je možda 370 cm širine prenapuhana vrijednost s greškom od 7 cm, da bismo ga povezali sa trećim Fibonaccijevim brojem u našem nizu, odnosno ukupnim 14. brojem niza Fibonaccijeva broja o kojem smo pričali, onih 377 cm, ovdje ćete se svakako složiti da se radi o velikoj podudaranosti između 370 i 369. Tim više ako malo promotrimo i geometrijsku pozadinu. Mjesec se svakako opisuje kao krug ili još češće kao polukrug, odnosno polumjesec, to jest srpasti mjesec. Ovdje se geometrijski podudara polukružni oblik svetišta, dimenzija od gotovo 369 cm, što ukazuje redom na mjesec, odnosno mjesečev broj. Malo se možemo ovdje zaigrati i upotrijebiti matematički ključ pi, pa podijelimo mjesečev broj od 3321 iz mjesečevog kvadrata sa slike i dobijemo približnu vrijednost od 1057, što je izrazito blizu prvotno spomenute dimenzije, odnosno duljine naše crkve. I primijetite kako je riječ upravo o matematičkom ključu pi, koji sam po sebi služi za interpretaciju, odnosno opisivanje krugova. Pa povežite sada krug, polukrug, polukružno svetište, polumjesec i mjesec. Nekako sve ima smisla, zar ne? Promotrimo sada i sunčev kvadrat, kojeg smo na trenutak samo spomenuli u malo prijašnjoj analizi brojeva, i on nam jako dobro opisuje materijalnu, mušku prirodu stvari. Ovdje radimo matricu 6x6 sa prva 36 broja, što je dakle 6x6, postavljenih na jedinstven način. Suma svakog retka, stupca i dijagonala daje zbroj 111, čija ukupna suma daje baš 666. 111 se numerološki povezuje sa 3, 666, sa 18, odnosno sa 9. Prema tome, kada god vidimo brojeve 1, 3 ili 6, možemo se podsjetiti ovog prikaza i povezati to sa suncem, materijalnim svijetom ili muškom energijom.
Vjerojatno se pitate zašto toliko kompliciramo i filozofiramo oko nekoliko na prvu nasumičnih brojeva. No svakako sam vas htio uputiti u te brojeve, u nekakav uvod našeg apstraktnog razmišljanja koje će vam svakako puno lakše približiti kasnije slajdove koji mogu biti dosta ovako apstraktni na prvu. Pa sada kada smo postavili temelje, možemo se vratiti i na našu crkvu. Autori su dobro primijetili kako postoji pripadajuća kvadrangulacija, odnosno da crkva gotovo savršeno prati svojom strukturom mrežu kvadrata kako je prikazano na slici. Prema dostupnim informacijama daju se raspisati, odnosno izračunati druge strukture u sklopu geometrijske mreže promatrane konstrukcije. Da se primijetiti kako je sama crkva izgrađena u mreži 16 malih kvadrata, mjera stranice A jednako 2,563 metara, odnosno dijagonale 3,625 metara točno u metrima. Ta mreža čini jedan veći kvadrat koji je unutar prikaza najvećeg kvadrata duljine stranice 14,5 metara, kao što je prikazano na shemi od strane autora, pa idemo to redom razložiti. Zadržat ćemo se ponovno na apsidi, odnosno polukružnom svetištu crkve, čija širina iznosi približno 370 cm. Uzmimo kao pretpostavku da je ta duljina zapravo promjer kruga, a ako bismo do kraja isti konstruirali od početnog polukruga, odnosno polukružnog svetišta. Ovdje dolazimo do zanimljivih nalaza. Ako izračunamo površinu takvog kruga, dobivamo vrijednost od 1075 kvadratnih decimetara. Primijetite pritom kako se radi o gotovo savršenom preklapanju s mjesečevim brojem 1080, kojeg smo malo prije spominjali vezan upravo za apsidu, upravo za krug. Što više, ako usporedimo dobiveni rezultat s malo prije spomenutom vrijednosti od 1057 kojeg smo dobili računajući ga od mjesečeva broja, tada uz relativno malo odstupanje vidimo isti red veličine. Sada se možemo više fokusirati i na kvadratne veličine. Naglašavam kako je bitno uočiti ovdje povezanost mjeseca i apside, odnosno kvadrata, s nalazima koje ćemo uskoro iznijeti, a za trenutak će biti jasnije i zašto. Kada pričamo o ovom malom kvadratu unutar mreže kvadrangulacije, tada se vrijednost takve stranice uz odstupanje od 2% podudara upravo, opet s kvadratom, zlatnog reza. Zanimljiva je tu ta igra terminima gdje za kvadrat imamo upravo kvadrat iracionalne veličine zlatnog reza φ. Uočite dodatno kako zidovi, odnosno širina crkve prati dijagonalu kvadrata dobivenog mrežom 2x2 manja kvadrata. Ta udaljenost iznosi približno 7,25 metara prema autorima, što uz odstupanje od manje od 2% odgovara opet kvadratu Eulerova broja, onog E broja kojeg smo možda spominjali malo prije, a koji će itekako biti od značaja u nastavku. Kvadrat je u stvari jedna od 6 stranica kocke, ako promatramo trodimenzionalnu geometriju, a na slici vidimo kako kvadrati dijele konstruirani krug na 6 dijelova. Ali tu nije kraj povezanosti kvadratne strukture s oznakama sunca. Na ovom prikazu računamo površinu jednog malog kvadrata, ovog najmanjeg sa slice u kvadrangulaciji naše mreže. Ako opet izrazimo rezultat u kvadratnim decimetrima, onda dobijemo površinu jednog kvadrata koja iznosi približno 657 decimetara kvadratnih. Ova vrijednost uz relativno malo odstupanje odgovara redu veličine broja 666. Kako smo prijašnje mjesečeve mjere u više navrata usporedili s dimenzijom duljine crkve, ovdje uz nešto doduše veće odstupanje promatramo kvadrate kao poveznicu sa dimenzijom širine crkve. I ovdje stavljanjem u omjer površina kruga, odnosno malog kvadrata, dobivamo približnu vrijednost zlatnog reza. Dakle, opet nam se ponavlja taj isti matematički ključ unutar strukture crkve. Do sada smo promatrali strukturu crkve te smo uočili kako postoji kvadratna i kružna struktura koje se mogu povezati sa suncem, odnosno mjesecom po svojim simboličnim vrijednostima. Sada bih išao i korak dalje
da vam pokažem kako potonje podudaranosti nisu uopće slučajno. Zato ću vam ukratko prezentirati matematički problem koji ostaje dan danas nerješiv, a mučili su i najveće matematičare od antičkih vremena pa sve do danas. Radi se naime o takozvanoj kvadraturi kruga. Može li se konstruirati kvadrat koji će površinom odgovarati krugu koristeći isključivo ravnalo i šestar? Ne može, a postoji i vrlo jednostavan odgovor zašto ne. Površina kruga definira se pomoću iracionalnog i beskonačnog broja pi, tako da je i površina u principu beskonačna. Pi je apstraktna veličina, materijalno nedohvatljiva, pa je onda i krug posljedično takve naravi. S druge strane, kvadrat nam je vrlo blizak i lako shvatljiv. Sastoji se od 4 jednake stranice položene međusobno pod pravim kutom. Ovdje postaje izazov konstruirati i u konačnici definirati apstraktnu, nepojmljivu veličinu pomoću konačnog shvatljivog koncepta. Ovo možemo objasniti kao suprotnost duhovnog svijeta materijalnom, kao nekakav nedodirljivi, nevidljivi, neshvatljivi svijet. Taj čovjek je uvijek htio okovan u materijalni svijet doći do Boga, dodirnuti ga, shvatiti ga, poistovjetiti se s njim. Međutim je to u materijalnom smislu nemoguće. Mi se možemo vlastitim postupcima približiti konceptu kojeg nazivamo Bog, no ne i vidjeti ga, opipati, dohvatiti. Tako možemo i približno konstruirati kvadrat koji će biti vrlo blizak površinom krugu, ali on nikada neće biti jednak. Mnogi su ovaj koncept pokušali riješiti ili su ga barem, kao što ovdje ja sada radim, pokušali objasniti. U Bibliji se nebesa upravo opisuje kao krug nebeski, a zemlja gdje živimo kao kutovi ili 4 kuta zemaljska. Sada nam je možda i jasnije zašto je to tako. Sada se postavlja pitanje kako se to može odnositi na našu crkvu. Relacija koja opisuje ovaj matematički problem se može šturo postaviti kao izraz 4 podijeljeno sa pi, gdje simbolički 4 može označavati 4 kuta kvadrata, 4 kuta zemaljska itd., dok je pi jasna i paradoksalno ujedno iracionalna veličina koja opisuje krug, pa prema tome kvadratura kruga. U ovom trenutku ću napraviti malu digresiju i prikazati dimenzije jedne od najfascinantnijih građevina koje danas stoje na zemlji, velike piramide u Egiptu. Ono što je kod nje svojstveno kada promatramo presjek, odnosno trokut, i postavimo visinu piramide, odnosno trokuta, na vrijednost 4, tada i vrijednost polovine baze iznosi gotovo točno pi. Prema prikazu pravokutnog trokuta vidimo da tu postoji relacija 4 kroz pi, odnosno da je prema tome ovdje korišten koncept kvadrature kruga prilikom gradnje velike piramide, ako ćemo se voditi svim prijašnjim pretpostavkama. Na našem primjeru možemo odrediti opseg kruga i prikazanog kvadrata, pa vidimo da se pomoću spomenutih opsega ovdje također koristi jednak omjer koji mi promatramo kao kvadraturu kruga. Povećavajući dimenzije kruga u skladu s prikazom većih kvadrata, vidimo da se takav odnos savršeno prenosi u skladu s proporcionalnosti. Ovdje možemo povući i dodatne paralele s velikom piramidom. Za početak možemo konstruirati trokut pomoću naše kvadrature kruga iz crkve. Kao baza trokuta služi nam duljina stranice kvadrata, pa će baza u tom slučaju iznositi onih 2,563 prije spomenutih metara, odnosno polovina baze približno 1,28 metara. Visina trokuta je radijus konstruiranog kruga, odnosno polovina vrijednosti širine apside, što iznosi 1,85 metara. Koristeći Pitagorin poučak dobivamo da nam je duljina bočne strane približno jednaka 2,25 metara. Ovdje se opet možemo igrati s ključevima pa dobijemo zanimljive relacije. Ako stavimo u vezu stvarnu visinu piramide u Gizi, onu inicijalno, te visinu konstruiranog trokuta u crkvi unutar crkve pomoću onog malog kvadrata i našeg kruga, dobijemo vrijednost 79,24.
Ključ je u ovom slučaju preko Eulerovog broja. Podijelimo dobivenu vrijednost s kvadratom Eulerova broja, pa dobivamo gotovo savršenu repliku reda veličine površine kruga, odnosno vrijednost koja praktički odgovara dimenziji dužine crkve. Ako pak u odnos stavimo baze pravokutnih trokuta sa slike, dobivamo točno 90. Jasna nam je simbolička vrijednost tog broja, no tim više je ovaj rezultat zanimljiv ako vrata otvorimo s dva ključa, pi i e broj. Podijelimo 90 upravo s pi i e, te dobivamo još jednom red veličine koji je usko vezan s dimenzijom duljine crkve. Ako izračunamo drugi korijen od omjera broja 90 i kvadrata zlatnog reza, dobivamo jako dobru aproksimaciju matematičkog ključa e na kvadrat. Sada nam je, vjerujem, još jasnije kako ključevi funkcioniraju, te da zaista otvaraju vrata zanimljivog matematičkog svijeta. Vidimo ovdje također dodatne dokaze koji ukazuju na nevjerojatnu savršenost crkve koju promatramo. Također, ovdje smo počeli otvarati vrata makrolokacijske povezanosti. Konkretno, na ovom primjeru vidimo matematičku povezanost s velikom piramidom u Gizi. Ali, puno toga još ovdje ima za reći. Tek smo krenuli otkrivati nevjerojatne stvari. Zanimljiva nam je veza ovdje između dimenzija ovog trokuta, odnosno visine trokuta koja praktički odgovara redu veličine dimenzije stranice trokuta velike piramide. Još je zanimljiva činjenica da se stranica trokuta u crkvi Svetog Martina odnosi na korijen vrijednosti pi puta fi, što je dimenzija stranice piramide u Gizi ako se visina postavi na 4, a što smo već prije spominjali kao poveznicu s kvadraturom kruga. Ovdje već sad vidimo i nekakve prve apstraktnije, složenije povezanosti između promatranih relacija. S time završavamo i segment vezan za strukturu same crkve, te se malo udaljavamo kako bismo promotrili nešto širu sliku. Postavljamo se na širi prostor, proučit ćemo okolinu crkve, ali otići i toliko daleko da ćemo matematički dokazati povezanost sa strukturama koje su tisućama kilometara udaljene od crkve Svetog Martina. No krenimo redom. Do sada smo spominjali mikrolokacijsku osobitost područja u kojem se crkva nalazi. Idemo sada pripojiti toj priči i koordinate. Prema slici, crkva se nalazi točno na položaju 45.21040 sjeverne geografske širine i 17.81382 stupnjeva istočne geografske širine, prikazujući stupnjeve u decimalnom obliku zaokruženo na 5 decimala. Bojom sam ovdje označio brojeve, odnosno znamenke redom, plavom bojom prije decimalne točke i crvenom iza decimalne točke. Ako pogledamo brojke, da se primijetiti odnos brojeva označenim plavom bojom. Omjer brojeva iz mjere za širinu i broja koji se odnosi na dužinu daje vrijednost koja se za otprilike 1% odstupanja razlikuje od kvadrata zlatnog reza, mjere koju smo već imali prilike vidjeti unutar crkve, fi. Ako zbrojimo vrijednost znamenki iza decimalne točke i stavimo u odnos zbroj tih dviju vrijednosti, ovo označeno crvenom bojom, tada dobivamo omjer 22 podijeljeno sa 7, što gotovo savršeno odgovara aproksimaciji iracionalnog broja ključa pi. Primijetimo pritom kako se u koordinatama matematički dovodi u vezu broj 9, o kojem smo prije podrobnije pričali. Prve dvije znamenke iza decimalne točke savršeno su dijeljive sa 9. Tim više je zbroj znamenki plavo označene brojke za sjevernu geografsku širinu upravo 9, 4 plus 5. Nadalje, ako zbrojimo egzaktne vrijednosti brojeva za geografsku širinu i geografsku duljinu zaokruženo do 5 decimale, te ako iste oduzmemo, dobijemo relacije kao što su prikazane na slici. Ako postavimo dva rezultata u specifičan odnos tako da eksponiramo jedan s drugim, dobijamo točno vrijednost presjeka polukružnog svetišta, odnosno apside, vrlo blisku vrijednost koja odgovara i mjesečevom broju 369. Osim koordinata, kada se
postavljamo u prostor, neophodno nam je definirati i usmjerenost građevine, o čemu ćemo u nastavku više pričati. Kada razgovaramo o usmjerenju, govorit ćemo o stupnjevima usmjerenja, ovisno o otklonu od sjevera prema istoku ili zapadu. Jasno da ovdje koristeći samo alat na karti, odnosno satelitskog pregleda, nije idealna opcija. Nigdje nisam na internetu pronašao podatak točnog usmjerenja crkve, pa uz ljudsku grešku koju ovdje mogu priznati primjećujem usmjerenje koje je okvirno 66 stupnjeva otklona od sjevera prema istoku. Uslijed nesavršene konstrukcije koju vidim iz ptičje perspektive, teško je povući jasnu liniju koja će biti reprezentativna stvarnoj ili prosječnoj vrijednosti ovisno o neskladu ili neproporcionalnosti strukture iznutra. Prema prikazu na slici ta se vrijednost svakako kreće oko 66 stupnjeva, ali ću prema dosadašnjim sunčevim brojevima koje smo pronalazili unutar crkve, odnosno koje ćemo tek spominjati, pretpostavit ću vrijednost koja je reda veličine 66,6 stupnjeva, baš kao što je prikazano na slici. Ovo možete lakše zamisliti na prikazanoj shemi strana svijeta kako je prikazano na ovom slajdu. Kako nemam jasne podatke usmjerenja, nisam bio unutar crkve niti mislim ulaziti u specifičnosti prolaza sunčevih zraka ovisno o sezoni u samu strukturu crkve, ovdje ću samo promatrati odnos usmjerenja crkve s azimutom izlaska sunca u specifičnom razdoblju godine. Podrobnija analiza zahtijevala bi preciznije dostupne elemente i korištenje mjerodavnih podataka s terena, odnosno precizne astrološke projekcije, koje zbog jednostavnosti videa te materijalnih, odnosno intelektualnih ograničenja neću razmatrati. Za početak, što je azimut? Možemo ga definirati kao vodoravni kut između sjevera i određene točke gledišta, najčešće gledan u smjeru kazaljke na satu, dakle prema istoku. Ako promotrimo iz ptičje perspektive crkvu i povučemo liniju usmjerenja crkve kako smo već napravili na 66 stupnjeva, tada je ta linija u odnosu na sjever otkoljena, odnosno pod kutom od 66 stupnjeva. Ako bismo to promatrali u kontekstu linija koje prate nebeska tijela, onda tražimo poveznice, odnosno poklapanja linija. Radi usmjerenja od 66 stupnjeva očito nam je ključ sunce, iako bi se i ostala tijela mogla promatrati na jednak način. Azimut linije koja prati izlazak sunca neće svuda na svijetu biti jednak. Možda ste upoznati s pojavom promjene sezona ili činjenice da ljudi u Australiji slave Božić kupajući se u oceanu, dok mi ovdje u Hrvatskoj uživamo u zimskim radostima. To je dakako direktna posljedica kretanja sunca. Prema tome, u obzir kako se sunce kreće u odnosu na referentnu točku, uzimamo u obzir geografsku širinu, ali i zemljeni nagib, što će u konačnici definirati luk kojim se sunce kreće tijekom godine, ovisno o promatranoj referentnoj točki. Prema točnim koordinatama možemo ugrubo procijeniti luk kretanja sunca tokom godine. Ako nam je referentna točka crkva Svetog Martina, sunce će svojim izlascima pratiti luk od približno 55 do 125 stupnjeva svojim maksimumima, odnosno minimumima. Zanimljivo je primijetiti kako u odnosu na istok minimum i maksimum su otklonjeni za približno 35 stupnjeva. Ako uzmemo već u obzir usmjerenje od 66 stupnjeva, ovi otkloni su vrlo bliski vrijednosti 36, odnosno kvadrata šestice. Za vrijeme proljetne i jesenske ravnodnevnice, azimut izlaska sunca je otprilike na istoku, odnosno na približno 90 stupnjeva. Zanimljivo je kako kut koji zatvara linija izlaska sunca i linija kretanja crkve iznosi gotovo 23,4 stupnjeva, što odgovara upravo nagibu zemljine osi. Primijetite kako je izbroj vrijednosti znamenki u ovom slučaju jednak 9. Kada je dan najdulji, za vrijeme ljetnog suncostaja, 21. lipnja, azimut je pod kutom od približno 55 stupnjeva, dosežući time sunce svoj maksimum. Ovdje možete primijetiti kako je 55 savršeno dijelivo sa 11.
opet sunčevim znamenkama. Zanimljiv je otklon te linije izlaska sunca na taj dan u odnosu na smjer pružanja crkve koji iznosi nešto više od 11 stupnjeva. Dakle, 66 manje 55. Opet spominjemo taj sunčev broj 11. Također je zanimljiv matematički ključ zlatnog reza, koji se ponovno pojavljuje i u ovoj situaciji. Omjer smjera kretanja linije izlaska sunca za ove specifične koordinate tijekom proljetne ravnodnevnice i ljetnog suncostaja jednak je upravo vrijednosti zlatnog reza uz minimalno odstupanje. Da se ova crkva teoretski nalazi na ekvatoru, liniju usmjerenja od 66 stupnjeva pratila bi smjer linije izlaska sunca i to upravo na dan ljetnog suncostaja, što još jednom dokazuje numerološku povezanost šestica i sunčevih karakteristika. Nadalje, ako uzmemo sinus od kuta azimuta izlaska sunca na ljetni suncostaj, specifično za ovu lokaciju koju promatramo, dobijemo vrijednost koja vrlo dobro aproksimira polovinu vrijednosti zlatnog reza, odnosno 0,819. Što nam sve to u praksi znači? Ako promatramo smjer kretanja izlaska sunca tijekom godine, ono će svoj maksimum doseći na 55 stupnjeva tijekom ljetnog suncostaja, te na približno 125 stupnjeva tijekom zimskog solsticija. Vrijednost između na luku kretanja doseći će sunce svojim izlaskom 2 puta godišnje jednaku vrijednost, jer sunce ide prema 55 stupnjeva do ljeta, te se istim putem vraća prema 120 stupnjeva i tako u petlju. Sunčevim projekcijama možemo odrediti i kada će sunce izaći koji dan, tako da prati upravo smjer kretanja linije usmjerenja crkve. To će se desiti 2 puta godišnje, kako smo i opisali, i okvirno datuma 1. svibnja, odnosno 11. kolovoza. Ovdje opet imamo brojke 11, ali ovo je i vrlo zanimljivo iz više razloga. Ovo je zanimljiva pojava jer ukazuje na kalendarsku prirodu gradnje. Ovo ne bi bio prvi takav primjer koji pronalazimo u Hrvatskoj. Najmanja katedrala na svijetu je ona u Ninu, no u stvari jako malo ljudi zna kako se ta građevina zapravo gradila na način da prati kretanje nebeskih tijela. Drugim riječima, ta crkva Svetog križa u Ninu je zvjezdarnica. Na tragu toga se može s pravom pretpostaviti da se isto krije u ovoj crkvi. To bi ukazalo na plansku gradnju starih hramova ili ranih kršćanskih crkvi koje prema svemu sudeći prate neizmjerno zanimljive matematičke projekcije, a ujedno i kretanje zvjezdanih tijela, kao što upravo pokušavam dočarati vama gledateljima. Što više, pokazat ćemo premisu kako osim potonjeg postoji i realna mogućnost da su ti isti hramovi građeni tako da se matematički dovode u vezu s astralnim tijelima te drugim objektima diljem zemlje. Ovakva podudaranost teško da može biti slučajna ako uzmemo u obzir i činjenicu da period oko 1. svibnja odgovara periodu slavlja buđenja prirode i praznika takozvanog poganskog rituala vezanih za Beltane, vezan za vatru, plodnost i ponovno rađanje. Danas se taj dan isto tako obilježava, doduše u nešto drugačijoj formi među širom masom i poznat je kao 1. maj ili praznik rada, gdje se upravo igra vatrom, roštilja, igra, provodi vrijeme u prirodi. Drugi dan, kada se sunce ponovno budi na toj istoj liniji, vezan je za približni period kalendarskog završetka polovine ljeta, odnosno kada se ljeto polako, ali sigurno počinje gasiti, naginjući prema jeseni. U našem je narodu također uvriježeno da se ono pravo ljeto okvirno računa baš do datuma Velike Gospe, odnosno do otprilike polovine kolovoza, što okvirno i odgovara ovom periodu. Da bi stvar bila još zanimljivija, otputovat ćemo na kratko do Meksika u mjesto piramidalnog kompleksa drevnih Azteka zvano Teotihuacan. Na trenutak ćemo se zagledati u piramidu sunca usred doline mrtvih i možemo naći zapanjujuću povezanost s našom crkvom. Piramida sunca u dolini mrtvih planski je pozicionirana i orijentirana na način da prati solarno kretanje i u ovom slučaju zalazak sunca.
Zalazak sunca, ovisno o koordinatama te piramide, pada točno po liniji orijentacije piramide sunca i to na 2 dana u godini, približno krajem travnja i 12. kolovoza, što gotovo u potpunosti odgovara danima koje prate azimut izlaska sunca u odnosu na našu crkvu koju promatramo. Pa ako su Azteci planski radili piramidu koja će obilježavati ta 2 perioda od interesa, zašto ne bismo pretpostavili i da je crkva također građena s istom namjerom ili barem sličnom namjerom promatranja astralnih projekcija? Da postoje dodatne povezanosti s udaljenim strukturama tek ćemo dokazati. Za početak moramo definirati dodatne postavke koje će nam omogućiti lakše snalaženje na makrolokaciji i međukontinentalnim relacijama. Ovdje ćemo uvesti pojam takozvanih energetskih zemljenih linija ili poznatijih kao zmajeve linije, poznatih na engleskom i kao ley lines. Riječ je o povezanosti matematičkih i geografskih mreža globalnih linija za koje se vjeruje kako posjeduju posebno energetsko značenje u skladu s prirodom odnosa Zemlje i svemira. U svakom slučaju je poznata pojava da se mnoge drevne strukture, ali i prirodne pojave nalaze upravo na tim linijama, što nam daje za pravo sumnjati kako postoji povezanost između promatranih linija i građenja struktura od interesa upravo na takvom potezu. Možda najpoznatija takva linija je linija Svetog Mihaela u Engleskoj, na kojoj se u velikom skladu nalazi hrpa crkvi, lokaliteta, kamenih krugova, uključujući i onaj najpoznatiji Stonehenge. Postoje mnogi takvi primjeri, pa vas upućujem da sami istražite ako vas isto zanima, kako ne bismo video dodatno prolongirali. Takve mreže energetskih linija su unaprijed definirane, te postoje baze podataka s velikom listom poton njih. Ako vas zanima ova tema i želite sami više istraživati, upućujem vas na bazu podataka na web stranici maps.leylines.net, koja je i meni pomogla da pronađem energetske linije od interesa. U svakom slučaju ću radi reproducibilnosti navesti glavne koordinate i u detalje opisati sve glavne informacije koje se tiču ovih linija. Za početak ću predstaviti prvu liniju koja je tek ogranak piramidalne ili trokutaste mreže linija koje se protežu kroz Europu. Riječ je o trokutu čije stranice spajaju 3 točke, veliku piramidu u Gizi, drugo neaktivni stratovulkan Pico u Azorskom otočju, te drevni lokalitet Externsteine u Njemačkoj. Externsteine je poznato kao drevno pogansko središte Kelta i kasnijih Sasa, koje je prema raznim teorijama služilo kao astronomsko središte, duhovni centar ili kalendarski ogranah drevnih proučavanja. Riječ je o skupini megalitskih struktura koje je sačuvano dok su mnoge strukture izgubljene navodno nakon dolaska kršćanstva po naređenju Karla Velikog koji je u 8. stoljeću konačno porazio pogane Sase. U svakom slučaju mi promatramo desnu stranicu takvog trokuta, liniju koja spaja Gizu, veliku piramidu, vrh velike piramide i lokalitet Externsteine. Nama je ta linija zanimljiva jer prolazi vrlo blizu crkve Svetog Martina. Na ovom prikazu sam naveo točne koordinate koje sam koristio, odnosno točke koje definiraju gore spomenutu liniju prema vanjskom izvoru koje sam malo prije i naveo. Za početak nam je zanimljiva povezanost velike piramide i Externsteine lokaliteta. Naime, alfa kutevi koji se mogu pronaći u velikoj piramidi iznose približno 51 stupanj i 51 minutu, što opet numerološki odgovara broju 6. To je svega nekoliko sekundi različito od mjere za sjevernu geografsku širinu lokaliteta Externsteine. Primijetite pritom kako je zbroj znamenki jednak upravo broju 6. Udaljenost takve linije na razini reda veličine kilometara iznosi zaokruženo 3042 km. Kut smjera linije Giza-Externsteine je 30,54 stupnjeva,
Pa ako promotrimo, vidimo da se smjer i udaljenost numerološki jako dobro poklapaju. Kasnije ćemo dovoditi u vezu i druge lokalitete. Ne želeći skakati previše s jednog mjesta na drugo, ipak valja odmah primijetiti kako se smjer kretanja ove linije numerološki u potpunosti podudara s visinom svete planine Azteka iznad piramide mjeseca u dolini mrtvih koju smo već spominjali, koja prema službenim navodima iznosi upravo 3054 metara. Ako povučemo liniju od Externsteine lokaliteta do crkve, uočavamo kako se udaljenost od 988 km vrlo dobro poklapa sa 16. članom Fibonaccijeva niza, istog onog broja kojeg smo uočili unutar crkve. Relativno odstupanje je svega 1 km. Vjerojatno ste primijetili kako sam određene relacije označio crvenom, kako bih vam pažnju skrenuo na zanimljive numerološke povezanosti sa Suncem. S obzirom da sam ih u više navrata ovdje primijetio, radi jednostavnosti ću oslovljavati ovu liniju kao liniju Sunca. To nam dodatno potkrepljuje sljedeći dokaz kojeg dobivamo pomoću matematičkog ključa pi. Naime, ovaj red veličina općenito je vrlo zanimljiv, a ako promatramo egzaktnu brojku, onda možemo primijetiti pojavu da će udaljenost ove linije u kilometrima biti u sljedećoj relaciji sa pi. Ovaj broj možemo podijeliti sa pi 6 puta uzastopce, te na kraju opet dobivamo pi, uz gotovo zanemarivu grešku. Ovaj broj reagira i na još jedan ključ e broj. Na jednak način, sada 7 puta uzastopce, možemo podijeliti ovu udaljenost sa e, te na kraju uz relativno malu pogrešku dobivamo opet upravo e. Ovdje nije kraj zanimljivim matematičkim svojstvima ove linije. Možemo ju geografski smjestiti te primijetiti kako ona sječe vrlo zanimljive povijesne lokalitete kao i prirodne fenomene. Za primjer, ona prolazi Aleksandrijom, mitološkim otokom Delosom, Solunom, centrom Skopja, centrom Slavonskog Broda, središtem Požeške kotline, nedaleko jednog od najviših vrhova Papuka Ivačke glave, uz Graz, Linz i tako dalje prema sjeveru Externsteineu. Donosim vam još jednu fascinantnu stvar vezanu za ovu liniju. Ako se prisjetimo usmjerenja crkve, ona iznosi približno 66 stupnjeva. Upravo prateći tu liniju, sjecište s linijom Giza-Externsteine bit će na točno 9,87 km, što savršeno predstavlja 16. član Fibonaccijevog niza. Ovo je vrlo zanimljivo ako se prisjetimo da udaljenost od Externsteine do crkve prati identičan broj Fibonaccijeva niza, a ujedno ga nalazimo i unutar strukture crkve. Ovo treba tim više istaknuti jer se na udaljenost od 9,87 km savršeno sjeku spomenute linije. Kada pričamo o tim energetskim linijama, primijetit ćete da spomenuti lokaliteti nisu nužno na egzaktnoj liniji, nego su mahom za koji kilometar ili koji metar udaljeni od središta linije. Takve linije nedvojbeno prate neke zanimljive lokalitete, no često se pored središnjice linije ostavlja 20 do 100 km djelujućeg polja oko središnjice koje prati liniju. Ovdje imamo egzaktnu numerološku vrijednost koja odgovara Fibonaccijevu broju, a pritom linija sječe točno središnjicu prethodno neovisno definirane energetske linije s točnom udaljenošću, što je samo po sebi vrlo fascinantno. Za kraj bih još izdvojio jednu zanimljivu pojavu. Ako u omjer stavimo udaljenost od Externsteine i crkve Svetog Martina te udaljenost Giza-Externsteine, dobijemo odnos koja većim dijelom odgovara ključu pi, s manje od 2% relativnog odstupanja. Iduća predefinirana linija naziva se i energetska linija Giza koridora Yin, segment iznimno složene globalne mreže linija koji je nama zanimljiv prolazi južno i zapadno od crkve te spaja žarišnu točku koja se nalazi u Bretanji, Francuskoj, odnosno sjecišnu točku pozicioniranu u Indijskom oceanu.
a točne koordinate možete vidjeti na slajdu. Ova linija spaja vrlo interesantna, povijesno vrlo značajna područja. U svojoj širini prati tok Eufrata i Tigrisa, čime pokriva ruševine ili postojeće gradove i mjesta velikih civilizacija. Prati pritom lokalitete Uruk, Babilona, Bagdada, Asura, Ninive, Göbekli Tepea i Karahan Tepe, Carigrada, Beograda, Sremske Mitrovice, Slavonskog Broda, Siska, Zagreba. Prolazi ujedno i vrlo blizu Triglava u Sloveniji, Ciriha itd. Linije se međusobno sijeku približno po koordinatama koje vidite na slajdu, a zatvaraju i kut od približno 31 stupanj, što je reda veličine kuta koju zatvara linija Giza-Extensteine svojim otklonom od sjevera. Prema tome, ako opet podijelimo ovaj kut sa pi, dobijemo numerološki izraz za 16. Fibonaccijev broj, a od istog ponovljenim diljenjem gotovo savršenu aproksimaciju pi. Dodatnu povezanost vidimo sa drugim ključevima, odnosno veličinama koje smo ranije spominjali. Naime, ako povučemo liniju iz središta crkve koja prati smjer suprotan usmjerenju crkve, odnosno ako konstruiramo liniju koja se kreće za 180 stupnjeva suprotno od pravog usmjerenja crkve, tada ona siječe središnjicu yin linije i to za gotovo točno veličinu pi puta fi. Treća linija prolazi također u blizini crkve, točnije njenom zapadnom i sjevernom stranom. Prema bazi podataka poznata je i kao linija kubne fi mreže. Linija koja prolazi pored crkve, kao i u prošlom slučaju, dio je složene globalne mreže. Segment te mreže veže dvije točke, kako je prikazano na slajdu. Jedna sjecišna točka nalazi se u sjeverozapadnoj Sahari i spaja žarišnu točku u zapadnoj Ukrajini. Ova linija također prati neke zanimljive prirodne lokalitete. U svojoj širini prolazi nedaleko najvišeg vrha Apenina u Italiji, siječe ušće toka rijeke Krke, prolazi blizu najviših vrhova Dinare, Sinjal i Troglav, kroz centar Banja Luke, linijom Pleterničkog prolaza, to jest linijom koja prati istočne obronke Požeške gore. Na taj način siječe yin liniju te u nastavku Giza-Extensteine liniju, tvoreći trokut, unutar kojeg se nalazi crkva. Okvirno, prema lokacijama napisanih koordinata sa slike, tvore se preostale dvije točke trokuta uz kutove redom 68 stupnjeva na mjestu gdje se siječe s yin linijom, te 81 stupanj tamo gdje siječe liniju sunca, odnosno liniju Giza-Extensteine. Ovdje također pronalazimo zanimljive matematičke povezanosti. Usmjerenje kubne fi linije iznosi 33 stupnjeva, koliko i udaljenost u kilometrima između sjecišta yin linija kubna linija te yin linija Giza-Extensteine. Malo prije smo spominjali kako linija iz crkve siječe yin liniju s udaljenosti od pi puta fi. Ta linija je ujedno i sjecište koje razdvaja liniju udaljenosti 33 km koju smo sada spominjali na dva dijela, čiji je odnos iznosi 2 pi uz minimalno odstupanje. Uočite ovdje indirektnu igru brojki. Crkva ima usmjerenje od 66 stupnjeva, što je 2 puta 33 stupnjeva. Produžena linija u suprotnom smjeru siječe liniju od 33 km u odnosu na 2 puta pi. No ni ovdje nije kraj matematičkim igricama sa puta 2 relacijama kada je kubna fi linija u pitanju. Naime, udaljenost od sjecišne točke u Africi te sjecišta kubna linija Giza-Extensteine iznosi otprilike 2096 km, što ako podijelimo s 2, dobijemo poprilično dobru aproksimaciju dimenzije duljine crkve. Ako liniju produžimo do žarišta u Ukrajini, ostaje nam 769 km udaljenosti. Fascinantno je kako linija udaljenosti 7,69 km od crkve siječe upravo ovu kubnu liniju,
ako ju povučemo pod kutem od 90 stupnjeva u odnosu na usmjerenost crkve. To je udaljenost koja se savršeno poklapa s redom veličine 769 km koje smo upravo naveli. Da bi stvar bila još zanimljivija, segment linije koji se dobiva na taj način je također blizu tog reda veličine, otprilike 7,6 km, kao što je prikazano na slici. Odnos udaljenosti koja se dobije po kubnoj liniji ovisno o dvije sjecišne točke, i to kubna linija Giza-Externsteine te sjecištu kubna linija Yin linija, iznosi kako je prikazano, i volio bih da opet primijetite matematičku relaciju puta 2 koju smo već u nekoliko navrata viđali vezano uz ovu liniju. Opet primjećujemo i u ovom slučaju kombinaciju matematičkih ključeva pi i e. Sada kada smo definirali sve tri linije, mogu se uočiti relacije između njih. Na primjer, linija Giza-Externsteine udaljena je 31 km između dviju točki sjecišta s ostalim linijama, dakle između sjecišta Giza-Externsteine kubna linija te sjecišta Giza-Externsteine Yin linija. Ako se prisjetimo, malo prije smo spominjali usmjerenje crkve koje iznosi otprilike 66,6 stupnjeva, te da ta linija za numerološki istovjetnu vrijednost f16 sječe upravo liniju Giza-Externsteine, te ju dijeli na dva dijela kako je prikazano na slici. Odnos tih dviju podijeljenih veličina uz minimalnu grešku odgovara Eulerovom broju. Do sada ste mogli uočiti nevjerojatne matematičke relacije i podudaranosti, kako unutar strukture crkve, tako i šire od nje. Pomoću predefiniranih varijabli, poput strukture crkve ili energetskih linija, došli smo do zapanjujućih povezanosti. Pomoću ponavljajućih vrijednosti i matematičkih ključeva, na matematički ili apstraktan način ako hoćete, pokazali smo kako nedvojbeno postoji veza između lokacije crkve i njenih dimenzija, energetskih linija te struktura koje su udaljene na stotine metara pa sve do 1000 km od crkve. Ako vam ovo nije bilo dovoljno dokaza, sada podižemo ljestvicu i pokazat ću vam kako postoji još zanimljivijih matematičkih relacija. Koristeći matematičke i numerološke ključeve, sada ćemo dovesti u vezu ovu crkvu i sve do sada spomenuto s udaljenim drevnim konstrukcijama, piramidama. Prije u videu smo nakratko spomenjali dolinu mrtvih i planinu majku drevnih Azteka, ali i piramidu sunca na istoj lokaciji. Sada ćemo se uputiti upravo tamo, u Meksiko, u drevno aztečko mjesto zvano Teotihuacan, gdje ćemo za početak promatrati piramidu koja se nalazi na kraju doline mrtvih, na njenom najsjevernijem dijelu u podnožju vulkana ili planine majke, a radi se o piramidi mjeseca. Uočite terminološke podudaranosti, krenuvši od povezanosti termina majke i mjeseca, relaciju koju smo dovodili na samom početku ovog videa. Ako bismo proučili konstrukciju piramide mjeseca, tada bismo uočili kako ona sadrži gotovo kvadratnu bazalnu strukturu, kako je prikazano na slici. Uočite kako je jedna od stranica baza reda veličine 130 metara, što se numerološki može gotovo savršeno prenijeti na našu liniju od 13 km, koju možemo konstruirati iz sjedišta crkve Svetog Martina usmjerenja točno 9 stupnjeva. Zapazite pritom kako se radi upravo o uzvišenom mjesečevom broju 9 kojeg smo prije definirali. Takva linija savršeno po toj osi sječe sjecište kubna linija Giza-Externsteine, te je za otprilike 160 metara kraća od brojke 13 km. Drugim riječima, ako produljimo liniju za 160 metara od sjecišta linija, tada dobivamo liniju koja prolazi točno kroz to sjecište i završava smjerom 9 stupnjeva na točno 13 km, što nam je u proporciji sa stvarnom dimenzijom baze piramide mjeseca. Napominjem još jednom kako linije sa karte koje vidite predstavljaju predefiniranu središnjicu linije.
Odmak od 100 metara na širini od 20 do 100 km koja se često uzima u sklopu linije, koje same po sebi prolaze rute na 1000 km po karti je praktički zanemarivo. Posebice ako primijetimo tobože pod navodnicima grešku koja svejedno odzvanja numerološki u skladu sa simbolikom koju promatramo, odnosno da unatoč malom odmaku linija svejedno savršeno prati linije i prolazi njihovim sjecištem. Uočite pritom kako se rekonstrukcija ove piramide s početkom u ovoj bazi nalazi također sjeverno od crkve, baš kao što se prava piramida mjeseca nalazi na sjevernoj strani doline mrtvih u Teotihuacanu. Imajte na umu kako je piramida mjeseca stepenasta, te da se sastoji od više razina. Pojednostavljena rekonstrukcija prati bazu koju smo već rekonstruirali, pa ćemo povući proporcionalno i visinu iz polovine duljine baza. Visina kreće dakle iz polovine baze pod kutom od 90 stupnjeva se diže smjerom točno 279 stupnjeva za 4,3 km prema proporcijama iz stvarne piramide mjeseca. Da se primijetiti kako visina prolazi točno kroz sjecište crkva Svetog Martina po liniji 90 stupnjeva od usmjerenja crkve i kubna linija kako je prije bilo spomenuto. Duljina ili produžetak od samog sjecišta ovih linija i u ovom slučaju iznosi otprilike 160 metara. Primjećujemo kako je relativno odstupanje od obaju sjecišta identično. Sada možemo povući lijevu stranicu trokuta naše rekonstruirane piramide mjeseca smjera 335,6 stupnjeva točne udaljenosti 7,79 km do vrha, što je u proporciji s pojednostavljenim konceptom stvarne piramide mjeseca. Zapazite i ovdje numerološko poklapanje sa simbolikom mjeseca, te da sedmice koje se stalno pojavljuju odgovaraju i broju razina finalne stepenaste piramide mjeseca u Teotihuacanu. Zatvaranjem desne stranice, koja se kreće paralelno s kubnom linijom, dobivamo trokut koji predstavlja vrlo preciznu aproksimaciju reda veličine stvarne piramide mjeseca iz doline mrtvih. Štoviše, može se dodatno primijetiti kako je stranica baze od 130 metara piramide mjeseca u Teotihuacanu usmjerena prema istog-zapad, baš kao što je rekonstruirana piramida u Lovčiću svojim položajem trokuta, odnosno vrhom, usmjerena pretežno prema zapadu, opet istog-zapad. Daju se primijetiti i ostale sličnosti, odnosno povezanosti sa numerološkim značenjem mjeseca. Na primjer, udaljenost koordinate sjeverne geografske širine u području Lovčića koje odgovara vrijednosti točno 45 stupnjeva i 16 minuta u sekundu sjeverne geografske širine udaljeno je po liniji baze rekonstruirane piramide mjeseca za 160 metara u smjeru 189 stupnjeva od središta baze. Uočite kako svi promatrani parametri odgovaraju mjesečevim brojevima, numerološki promatrano naravno. Pritom je zanimljiva pojava da upravo za 160 metara se od središta stvarne piramide mjeseca nalaze točne koordinate 19 stupnjeva i 42 minute u sekundu sjeverne geografske širine. Zbroj obje koordinate je jednak i iznosi 61, što u konačnici daje numerološki zbroj 7. Da postoji geografsko-numerološka povezanost piramide mjeseca i simbolično s mjesecom povezanih lokaliteta svjedoče idući primjeri. Za početak, piramida mjeseca u Teotihuacanu je povezana linijom približne vrijednosti 6,5 km do takozvanog hrama cvijeća na vrhu planine Majke. Primijetite kako je riječ o točno polovici udaljenosti naše rekonstruirane piramide mjeseca oko crkve. Smjer takve linije iznosi 14,60 stupnjeva, što u prijevodu daje 14 stupnjeva i 36 minuta. Numerološki nam 14 daje 2 sedmice, dok je zbroj 3 i 6 ponovno 9. Dalje možemo pogledati kakva nam je povezanost ove piramide s drugom planinom, odnosno vulkanom, i to ni manje ni više nego vulkanom koji čini mrežu energetskih linija
Giza, Azori, Eksternštajne, a koju smo već prije definirali. Udaljenost od piramide mjeseca do tog vulkana u mirovanju je u kilometar točno 7000 km. U redu. Sada kada smo identificirali vrata, moramo ih otvoriti našim matematičkim ključevima, kao dokaz matematičke i geometrijske povezanosti. Kako ćemo povezati Meksičku piramidu mjeseca s ostatkom naše konstrukcije? Za početak možemo povući liniju iz središta piramide mjeseca u Teotihuacanu u smjeru skoro točno 39 stupnjeva. Takva linija na specifičan način prolazi kroz našu rekonstruiranu piramidu mjeseca te završava, odnosno siječe se u liniji Giza Eksternštajne. Ovakva linija otkriva mnoge matematičke ključeve na sljedeći način. Promotrimo za početak liniju Giza Eksternštajne. Linija koja dolazi iz Meksika ju siječe u točki koja je označena plavom bojom. Ona sada dijeli liniju Giza Eksternštajne na poseban dio između ovog sjecišta i sjecišta s kubnom linijom, tako da ovaj segment iznosi točno 7 km. Nadalje, od ove sjecišne točke, segment linije do sjecišne točke s linijom smjera crkve 66,6 stupnjeva daje vrijednost 4,3 km. Na slici su vam točno prikazane vrijednosti svih segmenata od trenutnog interesa te njihove relacije. Sa zanemarivim vrijednostima odstupanja dobivamo zlatni rez na dva mjesta. Prvo pomoću odnosa prvog segmenta između točki presjeka s linijom crkve, odnosno presjeka s kubnom linijom, te drugog segmenta između presjeka kubne linije i sjecišta s linijom iz Meksika. Na drugom mjestu dobivamo zlatni rez ako u odnos stavimo drugi segment iznosa 7 km te trećeg segmenta između sjecišta crkvene linije i meksičke linije iznosa 4,3 km. Ako prvi i treći segment stavimo u omjer, dobivamo vrlo dobru aproksimaciju kvadrata zlatnog reza. Također, ako od ukupne udaljenosti Giza Eksternštajne linije između sjecišta dviju drugih linija podijelimo prvi segment, odnosno 31 km sa 11,3 km, dobijemo i vrijednost E. Sve što sam rekao možete sada vidjeti i prema pojednostavljenoj shemi sa slike. Idemo dalje. Ta ista nazovemo meksička linija siječe našu piramidu, odnosno trokut, na dva mjesta. Na mjestu gdje siječe bazu piramide dobivamo novi segment koji je također istovjetan kvadratu zlatnog reza, izražen u kilometrima. Drugo sjecište dobiva se sa desnom stranicom gdje linija siječe stranicu na dva dijela. Odnos ukupne duljine stranice i manjeg na ovaj način dobivenog dijela uz relativno malu grešku daje iznos pi. Ova linija također dijeli kubnu energetsku liniju u segmentu između sjecišta s drugim energetskim linijama prema prikazu na slici. Mali dobiveni segment kada se stavi u odnos s ukupnom takvom duljinom daje približnu vrijednost e kvadrat. I ponovno smo na ovom prikazu objedinili sve ključeve koji nam mogu poslužiti kao dokaz uzajamne matematičke povezanosti svih navedenih struktura i lokacija. Sada se na kratko udaljavamo iz Amerike te odlazimo na afrički kontinent u potrazi za novim povezanostima. Kada pričamo o piramidama, ne možemo zaobići egipatske piramide, napose ne onu veliku piramidu u Gizi, jedino od prvotnih 7 drevnih svjetskih čuda koje i dan danas stoje. Možemo li i nju na neki način ovdje dobiti? Za početak nam već konstruirana mjesečeva piramida može pomoći. Ako se opet prisjetimo prvog dijela predavanja, možda ćemo si ponovno poistovjetiti 369 kao mjesečev broj. Sada ćemo se zaokrenuti za 180 stupnjeva, doslovce, i krenuti preko naše crkve u drugom smjeru, suprotno smjeru pružanja baze piramide mjeseca. Krenemo li na taj način u smjeru 189 stupnjeva, možemo produžiti liniju sve do yin linije, odnosno mjesečeve linije, koja jako dobro aproksimira udaljenost od 3,69 km.
Uz malo odstupanje, svega 180 metara, dobivamo kompletnu liniju smjera 189 stupnjeva koja kreće iz crkve, a završava vrlo blizu yin linije na udaljenosti od točno 3690 metara, što odgovara mjesečevom broju. Po uzoru na veliku piramidu, beta kut ili kut pri vrhu trokuta iznosi 76,3 stupnjeva, pa po njemu povlačimo desnu stranicu. Stranice su jednake, što znači da se radi o jednakokračnom trokutu. Iz dvaju istovjetna alfa kuta spajamo bazu trokuta, a iz crkve spuštamo visinu na polovinu baze. Na taj način smo konstruirali repliku presjeka velike piramide iz Gize u određenoj proporciji. Prema ovoj slici možete primijetiti kako su kutovi potonjih trokuta identični. Na ovoj slici, prema opisu od malo prije, dobivamo dimenzije rekonstruirane piramide, odnosno trokuta iz Lovčića, na lijevoj strani te stvarne dimenzije presjeka piramide iz Gize. Svojstvo svakog trokuta s točnim kutovima kako je prikazano na slici, a što smo već spominjali, je proporcionalnost dimenzija kako vidimo na slici, u slučaju kada bi se visina postavila na 4. To smo već spominjali kada smo pričali o kvadraturi kruga, te kako je ista korištena u konstrukciji velike piramide. Jednako svojstvo vrijedi prema tome i za našu rekonstruiranu piramidu. Kada bismo ju postavili na visinu jednako 4, tada bi i naše stranice bile pi puta fi dimenzija, a baza jednaka 2 pi. Zapamtite ovu dimenziju matematičkih ključeva jer pi puta fi nije jedina poveznica između stvarne i ovdje rekonstruirane velike piramide. To vidimo i prema ovom prikazu. Ako uzmemo točne dimenzije naše rekonstruirane piramide, odnosno u ovom slučaju presjek, to jest trokut, i smanjimo dimenzije za 100 puta, ako pričamo o prvotnim dimenzijama u metrima, to jest da povećamo izvorne dimenzije za 10 puta ako numerološki promatramo kilometre. Tada dobijemo izvanrednu poveznicu i to na sljedeći način. Uzmimo ovakve proporcije i stavimo ih u odnos sa stvarnim dimenzijama velike piramide u Gizi, te dobivamo odličnu aproksimaciju upravo naših ključeva pi puta fi. Radi komplementarnosti trokuta, ova relacija vrijedi za svaku dimenziju promatranih trokuta. To možemo promatrati i jednostavnije. Zamislimo da je piramida u Gizi veća 100 puta. Tada bi njihov odnos bio upravo pi puta fi uz minimalno odstupanje. Najkraće rečeno, red veličina stvarne velike piramide u Gizi i naše dobivene rekonstruirane piramide povezan je matematičkim ključem pi puta fi. Jasno, čovjek bi lako pretpostavio da sam ja tu naprosto namjestio brojke, da svaki luđak može napraviti proporciju i rekonstruirati komplementarni trokut. Ovo nije nikakva povezanost, zar ne? Kratko ću vam reći, apsolutno ne, ali za dodatni matematički dokaz ćete se morati koju minutu strpjeti, a pokazat ću vam i zašto. Na trenutak ćemo se udaljiti iz Egipta i vraćamo se u našu dolinu mrtvih u Teotihuacan, Meksiko. Sada ćemo rekonstruirati i posljednju za ovaj video treću piramidu. Radi se o piramidi Sunca koja se nalazi također na istoj mikrolokaciji kao i piramida Mjeseca koju smo već podrobnije razradili. Ako se sjećate, na kratko smo ovu piramidu već spominjali na samom početku ovog videa kada smo spominjali podjednaku relativnu orijentaciju crkve Svetog Martina i ove piramide koje prati izlazak, odnosno zalazak Sunca na jednake datume. Sada ćemo proučiti dodatne povezanosti i spojiti sve tri piramide u jednu zamršenu, ali u konačnici i vrlo smislenu priču. Uočite kako smo do sada spominjali mjesečeve brojeve i označavali ih plavom bojom radi lakše vizualizacije. Na jednak način crveno označavam sunčeve brojeve i s potonjom povezanosti, ali ću ubaciti i male oznake sunca kako biste uočili učestale povezanosti upravo s piramidom Sunca. Pa krenimo od početka.
Već smo spominjali povezanost velike piramide s mjesecom, piramidom mjeseca i mjesečevom yin linijom Giza koridora koji su nam poslužili za rekonstrukciju velike piramide. Isto tako su se tamo nailazili i sunčevi brojevi, pa počnete uočavati njihovu uzastopnu uzajamnost. Recimo samo da nam je u našem slučaju rekonstruirana velika piramida alat povezanosti ovih dvaju koncepata, pa tako i piramida. Crkva nam opet služi kao ishodišna točka za rekonstrukciju. Dapače, velika piramida i piramida sunca dijele vrh, istu središnjicu, dok njihovi presjeci dijele i istu visinu trokuta. Tako ćemo prvotnu visinu velike piramide samo produžiti istim smjerom od 150,85 stupnjeva na točno 7111 metara. Pri tome uočite i numerološki značaj dobivenih dimenzija. Prema tome, linija sječe yin liniju u određenoj točki. Zapamtite na trenutak to sjecište jer će nam matematički rasvijetliti mnoge dosadašnje i buduće nedoumice. Dakle, sada ćemo staviti u odnos dobivene visine obiju piramida, velike i piramide sunca. U oba slučaja, kako smo pokazali, oni i dijele segmentno dio visine. Dobivamo točno 2,45 zaokruženo na 3 decimale. Ovaj nam je odnos biljeg i još jedan pokazatelj da se ovdje ne radi o slučajnosti, već i jasno povezanim relacijama simbola. Ako uključimo kao matematički ključ i pomnožimo ga s našim omjerom, dobijemo egzaktnu vrijednost 6,66, odnosno još jedanput sunčev broj. Također primijetite numerološki značaj i povezanost između sunca i mjeseca preko znamenki. Sada taj isti odnos proporcija visina piramida stavimo u odnos s duljinom baze rekonstruirane velike piramide, pa dobivamo točnu vrijednost 11.169,55 metara, odnosno praktički 11.170 metara. Ovo nije ništa više nego proporcionalno savršena replika polovine baze stvarne piramide sunca u Teotihuacanu, za koju se uzima vrijednost između 220 i 225 metara. Ovdje smo dobili vrijednost ukupne baze od 22.340 metara, što nam je skoro i aritmetička sredina gore spomenutog konsenzusa dimenzija baze. Osim toga se da primijetiti kako visina također odgovara inicijalnoj visini piramide sunca u Meksiku, proporcionalno promatrano. Ona naime danas stoji 66 metara visoka, što je simbolično samo po sebi. Međutim, mnoge rekonstrukcije i radovi iz 20. stoljeća ukazuju kako je inicijalna visina s hramom na vrhu bila približno 71 metar, što itekako odgovara proporciji naše piramide od 7111 metara. Simbolično, ovo ima još veći značaj ako znamo da je postojao dodatan hram Azteka na vrhu piramide, koji danas ne postoji, a mi smo ovdje proporcionalno složili savršenu repliku u čijem vrhu upravo stoji hram, odnosno danas crkva, baš kao što je postojao hram na vrhu piramide sunca u prošlosti. Sve se savršeno poklapa. Na ovom slajdu sam vam stavio i malu igru brojki. U svakom slučaju imamo jasnu povezanost sa suncem, a dimenzije visine i polovine baze se praktički zrcale. Kako u Meksiku, tako i kod nas. Prema tome vidimo kako nam još jednom rekonstruirana velika piramida služi kao svojevrsna potvrda i alat rekonstrukcije piramide sunca ovdje u Lovriću. No evo još dokaza uzajamne povezanosti piramida. Već smo spominjali odnos dimenzija u slučaju da postavimo visinu velike piramide na 4. Što ako isto napravimo s piramidom sunca? Tada opet dobivamo ne tako slučajnu brojku, već upravo vrijednost koja se savršeno zrcali s inicijalnom vrijednošću. Iz središnjice baze povlačimo prvu polovinu baze točne duljine 11.170 metara u smjeru 60,85 stupnjeva. Ona završava i tvori jedan vrh trokuta nedaleko od sunčeve linije, linije Giza Extensteine. Ta, nazovimo pod navodnicima greška,
je udaljenost vrha trokuta piramide Sunca od središnjice Giza-Eksternštajne linije za točno 315 metara, što neodoljivo podsjeća na egzaktni red veličine pi, odnosno red veličine 3,14. Na suprotnu stranu povlačimo drugu polovinu baze, te iz svih točaka tvorimo trokut dobro aproksimirane piramide Sunca po uzoru na stvarne piramide iz Meksika. Na ovoj shemi možete vidjeti okvirne dimenzije i kuteve trokuta. Proučimo neke zanimljive matematičke osobitosti naše piramide, odnosno njenog presjeka. Ako stavimo u omjer duljinu baze stranice i točnu visinu, dobijemo gotovo točnu vrijednost pi do 5. decimale. Je li nam to dokaz ili putokaz stvarnoj dimenziji prave piramide Sunca u Teotihuacanu? Ipak smo do sada dokazali kako ti ključevi nisu slučajno ovdje. Dodatno, ako odredimo opseg trokuta, dobivamo rezultat sa slike. Zanimljivo je ako 9 puta uzastopce podijelimo tu sumu, upravo sa pi, kao konačan rezultat dobivamo zlatni rez s odstupanjem od 1%. Provjerimo za kraj povezanost piramide Sunca i piramide Mjeseca. Ako smo zaista rekonstruirali ove dvije piramide, onda nam pored svih spomenutih dokaza i ključeva treba jedan veliki, masivni i kompleksni ključ koji bi mogao otvoriti ta teška vrata dokaza kojeg pokušavam iznijeti. I njega vam također donosim. Prvo ću vam radi lakše trodimenzionalne orijentacije skicirati piramide koje praktički možemo zamisliti da su djelomično zakopane u zemlju. Do sada smo radili dvodimenzionalne projekcije po površini karte iz ptičje perspektive. Nismo uopće zadirali u trodimenzionalni svijet jer bi se na taj način stvari višestruko mnogo zapetljale. Od piramida smo radili presjek, odnosno uzimali trokut presjeka piramida te ga polagali na dvodimenzionalni prikaz karte. Jasno da smo znatno pojednostavili rekonstrukciju meksičkih piramida, poštujući inicijalne dimenzije visina, odnosno duljina baza, kako je tijekom izlaganja bilo i opisano. Uzimajući vrijedne dimenzije piramida, pokazali smo sve do sada navedeno. Ovdje ukratko vidite kako bi zamišljene piramide izgledale u prostoru. Na idućih nekoliko slika možete samo zamisliti kako bi rekonstruirane piramide izgledale, bočno, odnosno iz zraka. No, u konačnici mi sada promatramo ponovno naš presjek, odnosno trokut, pomoću kojeg ćemo dokazati jednu fascinantnu povezanost. Da se ovdje ne radi o nikakvom spletu okolnosti, još jedanput i to po posljednji put odlazimo u Meksiko. Od središta piramide Sunca do piramide Mjeseca povlačimo liniju. Prema prikazu vidimo kako je udaljenost između dvaju središta otprilike 810 metara, što se može izraziti kao 90 puta 90 metara. Smjer takve linije koja povezuje središta piramida iznosi točno 2,51 stupanj otklona od sjevera prema zapadu. U priču sada opet dolaze naše piramide ovdje u Hrvatskoj. Smjer linije koja spaja središta rekonstruiranih piramida iznosi također točno 2,51 stupanj s udaljenosti od približno 8958 metara. Takva linija spaja podnožje središnjice, odnosno mjesto gdje se sijeku baza i visina rekonstruirane piramide Mjeseca. Linija spaja točno to mjesto i središnjicu piramide Sunca. Rekli smo jednakim smjerom, to jest otklonom od sjevera prema zapadu, ni manje ni više nego u mjestu visine rekonstruirane piramide Sunca gdje ga siječe ploha, odnosno baza rekonstruirane velike piramide. Ovo nam itekako služi kao još jedan dokaz da rekonstruirane piramide nisu nasumični proporcionalni pravci koji sasvim slučajno odgovaraju stvarnim piramidama u tamo nekom zabačenom selu. Ne, to upravo dokazuje kako postoji jasna matematička korelacija između dimenzija, ali i lokacija promatranih piramidalnih struktura i crkve Svetog Martina koju promatramo. A u cijeloj priči nam je velika piramida poslužila kao pomoć da spojimo cijelu ovu sliku u smisleni kontekst.
Na ovoj jednostavnoj shemi imate priliku vidjeti još jedan međusoban položaj i odnos između rekonstruiranih struktura te kako su uzajamno povezane. Povucite paralelu s drevnom dolinom mrtvih u Meksiku i još jednom se uvjerite u identičan smjer pravih rekonstruiranih piramida. Dakako, pošto se radi o dvodimenzionalnoj projekciji, u teoriji bi i ovakav odnos bio istovjetan našim piramidama, pošto promatramo središnicu piramida iz zraka, gdje je neovisno o visini piramida, točka na karti jednaka, bila ona u podnožju piramide ili na nekoj drugoj visini promatrane središnice. Ali ni tu nije kraj neočekivanim matematičkim relacijama. Pogledajmo samo uzajamni odnos ovih dviju udaljenosti, kako u Lovčiću, tako i u dolini mrtvih u Teotihuacanu u Meksiku. Ako stavimo ove dvije udaljenosti u omjer, dobijemo vrijednost koja iznosi točno 11,06, što opet ukazuje na Sunčeve brojeve. Isto tako, ako uzmemo točno tu vrijednost i 4 puta uzastopce podijelimo sa zlatnim rezom, dobijemo upravo zlatni rez po gotovo savršenoj usklađenosti. Za kraj mi je ostalo ispuniti obećanje od malo prije i dodatno pokazati matematički kako cjelokupna ova konstrukcija nije nimalo slučajna. Ovime ću učvrstiti stajalište kako povlačenje linija i stavljanje u proporciju istih nije bilo nasumično, već u skladu s prostornim ili svemirskim vezama koje prema svemu sudeći postoje, a idući će matematički ključevi to i dokazati. Kako smo do sada povukli jako puno linija, priča postaje malo složenija, no svakako vas molim za još malo strpljenja jer smo pri kraju videa, a ovo što ću vam pokazati neće biti ništa manje impresivno, dapače sada ćemo staviti i krunu. Već smo spominjali ono sjecište visine rekonstruirane piramide Sunca i yin linije. Ona upravo ukazuje na ove segmente koje vidite na slici. Ako pratimo usmjerenost yin linije, onda možemo promotriti nekoliko sjecišta. Prvo takvo sjecište sa yin linijom dolazi iz linije koja dolazi od same crkve Svetog Martina i to po liniji koja je smjera 180 stupnjeva od pravog usmjerenja, od one linije 66,6 stupnjeva. Upravo od tog sjecišta do sjecišta visine piramide rekonstruirane piramide Sunca iznosi točno 7670 metara. Također, od sjecišta yin linije i visine rekonstruirane piramide Sunca pa do sjecišta Geiza-Extensteine linije i yin linije imamo segment od 20.160 metara. Ako sada stavimo te dvije veličine u odnos, dobivamo jako dobru aproksimaciju kvadrata zlatnog reza. Isto tako, ako sada povučemo iz stranice naše rekonstruirane piramide Sunca, onda vidimo i ovaj dodatan segment koji iznosi praktički točno vrijednost pi izraženo u kilometrima. Isto tako, možemo uključiti i našu kubnu fi liniju, odnosno sjecište te linije sa našom yin linijom i segment promatramo od tog sjecišta pa do sjecišta yin linije i lijeve stranice rekonstruirane piramide Sunca. Vidimo da tu iznosi 8,38 km. Ako bismo sada te dvije veličine stavili u odnos, ponovno dobivamo jako dobru aproksimaciju kvadrata zlatnog reza. Na ovom prikazu sada ukratko samo možete primijetiti kako samo po usmjerenosti yin linije, a uzimajući u obzir sve druge rekonstruirane linije i odnose, imamo na više navrata prikazane fi kvadrate, odnosno pi vrijednosti kao matematičke ključeve koji nam se nekako kroz video cijelo vrijeme pojavljuju. Isto tako možemo promatrati sjecište yin linije sa bazom rekonstruirane piramide Sunca. Ona se sjeće u točno jednoj liniji. Zanimljivo je kako je udaljenost od tog sjecišta sa polovinom baze, odnosno na mjestu gdje se spušta visina rekonstruirane piramide Sunca, stvara se segment koji iznosi točno 1,61 km, što je praktički savršena replika zlatnog reza. Da bi stvar bila još fascinantnija, ako pogledamo makrolokacijski, iz žarišta yin linije koji kreće u Bretanji, Francuskoj, i
do sjecišta sa bazom rekonstruirane piramide Sunca vidimo segment udaljenosti od točno 1618 km, što u potpunosti odgovara zlatnom rezu. Dakle, imamo u čak 2 navrata u istom kontekstu fi vrijednost prikazanu. Isto tako, ako promotrimo i ostatak takve linije od te iste točke pa do kraja promatranog segmenta ove mreže, odnosno do sjecišne linije u Indijskom oceanu, tada vidimo da taj segment ostatka iznosi 8384 km. Ako stavimo u odnos ta 2 segmenta, onda dobivamo vrijednost koja iznosi jako dobro aproksimativno pi puta fi veličine, koje isto tako cijelo vrijeme kroz ovaj video spominjemo. Ali tu se nikako ne moramo zaustavljati. Ako promotrimo ovu zelenu liniju sa slike, o kojoj smo malo prije pričali i uspoređivali je sa usmjerenjem baza pravih piramida iz Teotihuacana, pravih piramida Sunca i Mjeseca sa ovim našim rekonstruiranim, onda vidimo da takva linija siječe prije svega desnu stranicu rekonstruirane piramide Sunca ovdje kod nas u Lovčiću i to u segment 1,31 km. I zanimljivo je da je to zapravo praktički točno 1/10 cjelokupne stranice. Znači da ona dijeli tu stranicu na točno 10 dijelova. Isto tako ona siječe na specifičnom mjestu liniju koja je usmjerenja naše crkve od 66,6 stupnjeva, a koja siječe Giza-Extenstein liniju udaljenosti Fibonaccijevog reda 9,87 km na točno 1,4 km segment, što u konačnici dijeli promatranu liniju savršeno na 7 dijelova. Da rekonstrukcija Velike piramide nije bila slučajna, donosimo i iduće dokaze. Za početak možemo promatrati isprekidanu liniju sa prikaza koja polazi iz sjecišta Yin linija visina rekonstruirane piramide Sunca te siječe u konačnici Giza-Extenstein liniju u specifičnoj točki. Ta linija dodiruje vrh Velike piramide čime ju praktički i definira. Zanimljive su pojave koje nastaju konstrukcijom takve linije. Ona ujedno siječe desnu stranicu piramide Sunca, 66,6 stupnjeva orijentacije linije koja polazi iz crkve, te konačno i Giza-Extenstein liniju. Odnos udaljenosti te linije do vrha Velike piramide i udaljenosti vrha Velike piramide te sjecišta ove isprekidane linije s linijom desne stranice piramide Sunca iznosi 3,28 naprema 1,25, što gotovo savršeno predstavlja kvadrat zlatnog reza. Isto tako s udaljenosti od gotovo točno 6,66 km siječe liniju usmjerenja 66,6 stupnjeva koja polazi iz crkve. Isto tako se možemo igrati i s piramidama. Ako se prisjetimo visine Velike piramide u Gizi, tada ćemo zapaziti sljedeću pojavu. Ovakva isprekidana linija je usmjerenja koje točno numerološki prati visinu i iznosi 14,66 stupnjeva. Ista ta visina se može odraziti i na udaljenost bosanske piramide Sunca u Visokom, koja može sjeći tu istu točku na Giza-Extenstein liniji koju sjeće i ova ljubičasta isprekidana linija sa slike. Takva udaljenost od bosanske piramide Sunca se gotovo u potpunosti poklapa s visinom Velike piramide i iznosi 146,7 km. Primijetite pritom kako se ta specifična točka na Giza-Extenstein liniji u velikoj mjeri poklapa s onom meksičkom linijom koju smo prije spomenuli. One su vrlo blizu, no ne moraju se nužno poklapati da bismo pronašli savršenu usklađenost i to iz vrlo dobrog razloga. Udaljenost između te dvije točke koje spajaju meksičke piramide, Veliku piramidu iz Gize, Bosansku piramidu iznosi točno 987 metara, što ponovno ukazuje na naš Fibonaccijev niz. Jasno vam je kako možemo nastaviti s ovim u beskonačnost, jer gdje god se okrenemo možemo uočiti vrlo jasne simboličke podudaranosti te matematičke ključeve. Vratio bih se za kraj upravo na početak, na našu crkvu i u ovom finalnom prikazu objediniti neke zanimljive podudaranosti koje nailazimo u samoj blizini oko crkve.
Na primjer, ove linije dijele ujedno i 66,6 stupnjeva liniju na dva identična segmenta koji opet iznose točno φ na kvadrat, a na jednom mjestu možete zapaziti kako se pored crkve, polazeći iz međukontinentalnih relacija, nalaze matematički savršene usklađenosti, ali i brojevi koji se mogu pronaći unutar same strukture crkve. Za kraj bih rekao i sljedeće. Cilj ovog videa je bio uvesti vas u svijet matematike, svijet apstraktnog razmišljanja i povezivanja pojmova van zadanih okvira. Nadam se da ste pomoću ovog izlaganja primijetili koliko je svijet oko nas zanimljiv i beskonačan. U svijetu u kojem fali duhovnih tema, pametne diskusije i pravih istraživača prirode te svijeta oko nas, iznio sam, nadam se, barem malo zanimljive pojmove. Isto tako se nadam kako ste, gledajući ovaj video, naučili nešto novo. Nadam se da se u vama pobudila barem mala iskra intrige. Nadam se da sam vas pokušao probuditi da sami nastavite razmišljati na tragu ovoga u puno širem pogledu. Na temelju ovog videa sami procijenite jačinu dokaza, nemojte vjerovati ovome što vidite, nego sami rekonstruirajte ovu priču ili napravite neku svoju. Dođite do vlastitog zaključka i nadam se da će takav zaključak biti vaš osobni pogled na svijet koji će vama pomoći za dalje u budućnosti. Ako vam je ovo bilo samo zabava, i na tome mogu biti sretan. Moja je velika strast proučavati ovakve teme i posljednjih 6 mjeseci gledanja u ovu kartu je bilo toliko fantastično koliko i mukotrpno da sve ovo sistematiziram i približim običnom čovjeku. Pozivam vas da pišete u komentare svoje poglede, saznanja, konstruktivne kritike. U konačnici ću iznijeti i vlastite zaključke s kojima se možete i ne morate složiti. Prema svemu sudeći i na temelju svega na što sam naišao tijekom istraživanja i kreiranja ovog rada, mogu reći, a napose na temelju mojeg dosadašnjeg istraživanja i trenutnog znanja, mogu sumirati određena viđenja. Po mojem vlastitom sudu smatram da, pod 1, ova crkva nije nikako slučajno izgrađena na slučajnoj lokaciji. Graditelji na izlasku iz mračnog doba ranog srednjeg vijeka zapanjujuće su dobro lokaciju izabrali, ali i kreirali crkvu koja po uzoru na piramidalne strukture u dalekim krajevima savršeno dobro prate svojim položajem te druge strukture, a dimenzijama simbolički pridodaju značaj koji može biti sve samo ne slučajan. Pod 2. Hramovi su drevnima služili za možda drugačije potrebe od ovih koje danas mi razumijemo. Po svemu sudeći su drevni hramovi astralne projekcije, služili su za promatranje astralnih projekcija ili promatranje svijeta oko nas. Time ne isključujem drugačije namjere kojima se sada ne bih bavio, niti imam saznanja da bih iste komentirao. Po 3. Vjerovanja na ovim prostorima prije dolaska kršćanstva bila su odraz gnostičkih, astralnih i prirodnih faktora kojih smo se prema ovom izlaganju u barem malom dijelu dotaknuli. Ovakva vjerovanja su, suprotno ustaljenom stajalištu, po mojem shvaćanju bila puno naprednija nego se to misli, a u današnjem intelektualno ograničenom svijetu možda i superiornija. Još jednom vam se zahvaljujem na gledanju ovog podužeg videa. Nadam se da vam je bilo korisno, interesantno. Ako vam se svidjelo, ostavite like i pretplatite se za više ovakvih i sličnih sadržaja. Lijepo vas pozdravljam do iduće prilike.